svima. Večerašnje predavanje je znanost o samospoznaji. Kada govorimo o znanosti ili o nauci, moramo uzeti u obzir tri osnovne komponente da bi se nešto uopće smatralo znanošću ili naukom. Te osnovne tri komponente prihvaća i moderna znanost također. U protivnom se metodika ili principi ne smatraju znanstvenima. Otkrića se ne smatraju znanstvenima ukoliko nisu uključene tri komponente znanosti. Te tri komponente su mogućnost observacije, promatranja, mogućnost eksperimentiranja i mogućnost ponavljanja eksperimenta. Znači, te stvari moraju biti tu uključene. Ako želimo nešto znanstveno dokazati nekome, ta osoba mora biti sposobna primijetiti istu stvar koju mi primjećujemo. Ako ne može primijetiti tu istu stvar koju... Naprimjer, ja kažem, evo, dokazat ću ti da je nebo zeleno. I onda, ajde kako? Evo, vidiš onu veliku kocku gore na nebu. Ja ću pogledati, ne vidim ništa. I dok god ja ne vidim to što on vidi, on meni ne može ništa dokazati. Čak i ako to stvarno je tamo. Čovjek mora biti sposoban percipirati ono o čemu se govori. I tako kada govorimo o znanosti o samospoznaji, o nauci o samospoznaji, tu se govori, znači, o duhovnim temama koje su van dosega većine nas. Kada govorimo o Bogu, gdje je Bog? Koga vidi sada? I onaj koga vidi, kako će dokazati da ga vidi? Kako ćemo dokazati da Bog postoji? Kako ćemo dokazati da duša postoji? Kako ćemo dokazati te stvari? Da li druge osobe, da li svaka osoba može primijetiti sve ono što svaka sveta osoba može primijetiti? Da li svaka osoba može eksperimentirati ono što svaki znanstvenik može eksperimentirati? Naprimjer, znanstvenik u laboratoriju, neki kemičar, će napraviti neki eksperiment sa kemijskim spojevima i dobiti određen rezultat. Da li bilo ko od nas može taj isti eksperiment ponoviti? Sa danim uvjetima? Sa danim uvjetima možemo. Znači, ako prođemo kroz školovanje, ako prođemo kroz trening i ako prihvatimo iste principe i pravila, da, svako od nas može doći do tog nivoa da doživi u kemijskom laboratoriju iste one rezultate koje doživljava znanstvenik, zato se to smatra znanošću. Sad pitanje, da li svako od nas može doživjeti isto što i svaka sveta samospoznata osoba doživljava? Ako ne može, ako je odgovor ne, onda to nije znanost. Onda ne govorimo o znanosti. Onda govorimo o dogmi. Zato što neko drugi može, a ja ne mogu, ja u to moram vjerovati. Kao, na primjer, što se zna često događati, da se previše diviniziraju sveci u određenim religijama. I onda se, bez obzira što u ko vjeruje, ovo je čisto, znači, stav Veda, da, na primjer, reći da je Isus Bog, ili da Isus može napraviti, da ono što Isus je napravio, da niko drugi ne može napraviti. Da on jedini taj koji je mogao to i to. U koju poziciju to stavlja nas ostale? U poziciju, inferiornu poziciju. Ti to možeš, ja to ne mogu. Iz toga, haha, gledaj mene kako ja mogu hodat po vodi i liječit, mislim, nije to Isus radio da je ono, haha, rugao se nama, ali tako ispada. Vidite, mi imamo Isusa, naš copyright na Isusa, on je hodao po vodi, on je liječio bolesne, on je uzdizao mrtve i tako dalje. Niko od nas to ne može. Grijeh je uopće pomisliti da možemo. Na koji način ja onda mogu znanstveno dokazati to što je Isus govorio? Ne mogu, moram prihvatiti. Samo zato što je on rekao. To je dogma. Tako isto ako neki učitelj vedski, kršćanski, muslimanski, potpuno svejedno. Ako kaže, to moraš to raditi zato što to tu piše. Ili zato što je to rekao taj i taj. To je dogma i to bi se, ako ćemo to slijediti, moramo očekivati onda određene rezultate od toga. A glavni rezultat takvog slijeđenja je zbunjenost. Iz zbunjenosti nastaje agresija. Kada je osoba zbunjena i ne zna što će dalje, postaje agresivna. Znate, kada neko ne može odgovoriti na izazovno pitanje i onda se naljuti na pitanje. Nekome postavimo neko pitanje koje je onako malo izazovno, ajde dokaži mi, recimo, ili uhvatimo nekog u laži. I onda osoba ne shvaća da laže ili da mulja, i onda mu mi pokušavamo pokazati da mulja, i onda je sami taj izazov toj osobi stvara bijes. zato što ruši duboka uvjerenja koja su pogrešna, ali svejedno duboka i zato je to bolno. Znači, znanost mora imati ta tri aspekta, mora imati metod observacije, metod eksperimentiranja i metod dokazivanja eksperimenta, znači ponavljanje eksperimenta. Sad, znanost o samospoznaji, sad smo rekli šta je znanost, definirali smo znanost, znanstvena otkrića. Naprimjer, znanstvenici su otkrili da je na početku u stvaranju univerzuma stop. Čim počnu sa tako... Znanstvenici su otkrili da prije 30.000 godina stop, mi odmah treba reći stop, čekaj malo. To vjerojatno nisu otkrili znanstvenici, jer znanstvenici otkrivaju znanstvene stvari. Kako oni meni mogu znanstveno potvrditi da ja sa svojom percepcijom vidim da je to tako? Evo, otkrili smo ovu kost, čekaj, šta ja znam šta je ta kost? Ono što ja vidim je kost, ali ta kost je stara 300 miliona godina, otkud ja to znam? Kako ja to mogu vidjeti da je to tako? Prvo, jer ako prihvatimo ono što znanstvenici kažu, vjerujući da su oni u pravu i da sigurno nisu radili greške, da nas sigurno ne varaju, mi prihvaćamo dogmu, bez obzira je li ili nije. Tako da 99,9% moderne znanosti je dogma. Nešto što su drugi dokazali sebi, ali mi nismo dokazali sebi. I stoga to što prihvaćamo nije znanstveni način prihvaćanja. Možda je znanstveni način to što je znanstvenik napravio, ali mi kako ga prihvaćamo nije znanstveni. Mi moramo na sebi nešto dokazati, u protivnom prihvaćamo na osnovu vjere. U protivnom je to vjera. Tako da moderne religije i moderna znanost spadaju prema Vedama u istu kategoriju dogmatskog vjerovanja. I to je zanimljivo kako se znanost smije religiji i ruga. Vi samo slijepo vjerujete, ali zapravo još više stvari, znanstvenici još više stvari slijepo vjeruju. Puno više nego religiozni ljudi. Vjeruju na slijepo. Zato što, a svakih 5 do 10 godina se mijenjaju udžbenici i teoremi koji su dojuče vrijedili, danas više ne vrijede. Ako neko kaže, ja sam završio školu 1926. Ja znam znanje. Mi se smijali, 26. Ne znam koliko se toga promijenilo, čovječe. Ko zna uopće da li su ti i osnove kako treba. Kakva je to znanost? Koja danas vrijedi, sutra ne vrijedi. Promjenjiva znanost. Onda znači, ako je to tako, pa da, znanost se stalno mijenja, što to znači? Oni će reći, znanost se stalno mijenja, jer žele sebe predstaviti kao znanost stalno napreduje. Znanost se stalno mijenja samo iz jednog razloga, jer je znanost uvijek u krivu. Zato se mora stalno mijenjati. Ne može jednu krivu teoriju zadržati dugo vremena. Neko vrijeme nam mogu farbati oči, dok mi ne skužimo, aha, pa to baš i nije tako, dok to ne sprovedemo u praksu. Naprimjer, mobiteli, znanstvenici su otkrili mobiteli su nam poboljšali kvalitetu života. Dokud? Dok ne moramo ići na prvu kemoterapiju zbog tumora na mozgu. Jesu nam onda popravili kvalitetu života? Nisu. Joj, imam tumor na mozgu. Pa šta onda? Barem možeš komunicirati sa čovjekom na drugom kraju svijeta. Zar nije na vagi to? To je znanstveno dokazano da nam mobiteli popravljaju kvalitetu naših života. Automobili isto tako, da nas ne budu vadili u komadima iz olupine automobilske nesreće. Ono što se prihvaća danas kao znanost, moramo biti vrlo skeptični. Početni skepticizam je pokazatelj inteligencije. Skepticizam nakon argumenta i dokaza je znak nedostatka inteligencije. Osoba koja vjeruje onome što je dokazano ima inteligenciju, ali vjera mora postojati. Bez vjere ne možemo ujutro se ni ustati iz kreveta. Ako mi ne vjerujemo da nas naš parket neće držati ujutro i ako nismo sigurni da li je voda zatrovana nekim aktivnim toksinom koji će nam spržiti kožu, mi doslovno se nećemo ni iz kreveta ustati, jer ne možemo dokazati stvarno te stvari. Neka vjera mora postojati. Zašto kad se ujutro ustanemo? Zašto ne pomislimo što ako ima 4-5 zmija i škorpiona ispod mog kreveta? Kako ćeš dokazati? Ako se sagneš dolje, možete neka za nos, onako, taman kad provjeriš u oko te, onako, ubode zmije. Horror film. Zato što imamo vjeru. Ma nije. Kako znaš da nije? Pa nije. Nije sinoć bilo. Jesi sinoć provjerila prije spavanja? Pa nisam. Pa kako sad znaš? Pa ne znam, ali imam vjeru da nema zmije. I zato ću se ustati kao da zmije stvarno nema. Tako, preliminarna vjera je potrebna, neka inicijalna vjera je potrebna, inače doslovno ne bi mogli se uopće pomaknuti sa jednog mjesta. Tako da, i u znanosti se razvija vjera, ali na osnovu dokaza. znanost mora imati dokaz. Zašto vjerujemo znanstvenicima? Zato što smo do sada učeni da su znanstvenici u pravu. Prošli smo kroz osnovnu školu, srednju školu i tamo hrpa znanosti ima koje mi, nažalost, nismo stigli potvrditi, ali su nas uvjerili da ono što znanstvenici rade i kad završi u udžbenicima da je to 100% dokazano. Pa ne bi u udžbenicima pisalo, ne bi u knjigama pisalo, ne bi novine objavile, ne bi valjda bilo na televiziji da nije full znanstveno dokazano. A to što onda nakon par mjeseci kaže, zapravo je to bila neka prevara, znanstvenici nisu stvarno dobro to istražili, eksperiment nije stvarno bio kako treba. Da li je svaki znanstveni eksperiment sniman uživo, da ga mi možemo vidjeti kako oni to prakticiraju, te eksperimente? Kada oni kažu dokazano je da ova tableta ne šteti tome i tome, ajde ja vidim kako si ti to eksperimentirao. Ako ću ja ići to popiti, staviti u sebe, ja hoću vidjeti kako si ti došao do tog rezultata. Kako bi onda puno manje stvari izgledalo znanstveno nego što danas mislimo da je. Tako kad čitamo, a ne bi trebali čitati, ali ako čitamo novine pa piše znanstvenici su otkrili, najnovija istraživanja pokazuju, trebamo staviti veliki, ogroman, ljubičasti upitnik sa zelenim zvjezdicama. Ogroman upitnik, da li je to stvarno znanstveno? I kako odmah autoritativno djeluje kad se kaže znanstvenici su ovo i znanstvenici su ono. Znači, kad govorimo o znanosti i o samospoznaji, tu govorimo, znači sad smo rekli šta je znanost, šta je samospoznaja? Spoznaja samog sebe. Pa šta mi to treba kad znam sebe, vidim ko sam ja. Vidim ko sam ja, zašto mi treba neka znanost? Stanem pred ogledalo i sve mi je jasno. Spoznao sam sebe. Spoznat sebe znači znati tko sam ja. Kad govorimo o tome tko sam ja, ne govorimo o tome što ja imam. Amina, ja smo baš o tome danas pričali. Postoje razlika između mene i onoga što ja imam, odnosno mojih posjedovanja. Moje ime je nešto što ja posjedujem. Bez mog imena ja sam i dalje ja. I dalje je ja, bez obzira što nema ime. Bez mog tijela također sam ja. Ako nemam ruku, ako nemam nogu, ako nemam oko, ako nemam jezik, ako nemam sjećanja neka i tako dalje. Ja sam i dalje ja. To znači da tijelo ne određuje moje jastvo, moj identitet. To znači da kad ne bi uopće fizičkog tijela bilo, i dalje bi ja, osjećaj ja sam, bio netaknut. Drugim riječima, mi postojimo i izvan domene našeg tijela. Kad tijelo je uništeno za boravak, ono što je bilo u tijelu kao živo nastavlja postojati. I sad, ta iskra koja se nalazi u tijelu, koja sadrži osjećaj identiteta, ja sam, to je naše jastvo. To je ono što sam ja. Kad kažemo ja sam. Ali koliko mi znamo o tome ja sam? Kad bi trebali napisati esej o sebi kao duši, da damo detalje sebe, tko smo mi i što je, odakle dolazimo i naše iskustva i želje i uvjerenja kao duša i kao tijelo, o čemu bi imali šta zapisati. Znači, o duši ne bi imali ništa za reći osim onoga što smo u knjigama pročitali. Ja sam duhovna duša, ja sam djelić čestica Boga, ja dolazim iz duhovnog svijeta, ja sam vječan, ja sam neuništiv, ja sam pun blaženstva, ja sam pun svjetlosti i znanja. A gdje se to pročita? Ako kažem, ja sam muškarac, ja sam rođen u Zadru, ja sam, imam toliko i toliko godina, ja to ne moram nigdje pročitati. Ja to živim. Tu sam svjedočio sam tome. Svaki događaj u mom životu ja sam usvjedočio. I stoga kad govorim o tome, ja sam to vidio, ja imam šta pisati o tome. Cijele knjige možemo pisati kao memoari sebe u ovom materijalnom svijetu. I to je naš identitet materijalni koji se naziva lažnim, samo ne zato što ga nema, njega ima. Ali to nije ono što smo mi. To je naš drugi identitet. Onaj koji nije naš izvorni identitet, to nismo stvarno mi. Zapravo u materijalnom svijetu ništa nismo mi, to su samo naša trenutna posjedovanja. Zapravo nisu čak ni posjedovanja. Ono što imaš, ono što je stvarno tvoje, ne može ti niko oduzeti. A ako ti neko može oduzeti nešto što je trenutno tvoje, zapravo to nikad nije ni bilo tvoje. Bilo je samo posuđeno, kao renta car. U materijalnom svijetu mi zapravo ništa nemamo. Čak i ono što kao fol imamo samo je privremeno naše. Zato se smatra lažnom identifikacijom. Ako ja smatram da sam ovo tijelo, a ne mogu biti ovo tijelo zato što neću dugo biti ovo tijelo, ako ne mogu zadržati ovo tijelo, znači da ono čak nije ni moje. Ja nisam čak vlasnik ovog tijela, ali idemo uvjetno govoriti. Recimo, ovo tijelo je moje trenutno, stoga sam ja trenutni uvjetni vlasnik. Znači, imamo vlasnika i imamo vlasništva. Taj vlasnik, odnosno mi, ono što jesmo, ima ulogu promatrača. To smo čuli već, siguran sam, 1000 puta. Jako je važno se spomenuti da postoje dvije strane. Postoji promatrač i postoji ono što promatrač promatra. Naprimjer, ja sam za vas, vi ste promatrač, ja sam promatran. Vi mene promatrate. Stoga ste, ti si promatrač, ja sam ono što je promatrano s tvoje strane. Tako ste vi za mene, ja sam promatrač, a vi ste objekti mog promatranja. Ružno je reći to za živa bića, ali u mom umu vi ste samo karikature neke. Stoje tamo negdje izvan i to ja tako doživljavam. Ja sam promatrač, vi ste promatrani. Vi ste oko mene. Vi ste ono što ja vidim. Vi ste ono što ja doživljavam. Vi ste moji doživljaji. Moji doživljaji. Znači, čak i vi ste moje privremeno vlasništvo. U mojoj glavi. Promatrač se uvijek razlikuje od promatranog. Postoji odnos između promatrača i promatranog. Baš zato što postoji razlika, može postojati odnos. Kad ne bi bila razlika, ne bi bilo ni odnosa. Nekad ljudi kažu da su Bog i duša jedno. Da nema razlike između Boga i duše, da smo mi isto Bog. No međutim, ako u jednome nema ljubavi, nema odnosa. Ljubav je odnos. Mora postojati dvije strane, različite, odvojene strane. U jedinstvu nema ljubavi. O ovome malo možete razmisliti. U jedinstvu nema ljubavi. Ko koga voli? Ako smo svi jedno, ko onda koga voli? A ako smo Bog i ja jedno, onda nema ljubavi između nas. Zato što nema nas. To je ta poanta. Nema između koga biti ljubav. Tako i u materijalnom svijetu, kad neko kažemo voli sebe, na koga to obično mislimo? Na tijelo. Zato što tijelo nismo mi, zato možemo imati takav odnos prema tijelu. Kao volim tijelo ili ne volim tijelo, zato što ja nisam tijelo. Da sam ja tijelo, ne bi bilo govora o tome. Ne bi mogli imati odnos sa samim sobom na taj način. Promatrač ne može biti promatran u isto vrijeme. Promatrač i promatrano ne mogu biti ista stvar u isto vrijeme. Ja ne mogu sebe promatrati jer ja sam promatrač. Shvaćate? Dok god sam promatrač, ne mogu sam sebi biti i promatrano. Dok god sam promatrač, ja sam sam sebi promatrač. Ja sad promatram. Aha, ja sam taj koji vidi tebe. I stoga, to je uvijek razdvojeno. Ono što vidim, nisam ja. To je jako važno za shvatiti. Ono što vidim, nisam ja. Ono što uočavam, nisam ja. Ono što primjećujem, nisam ja. Ono što imam, nisam ja. Odatle počinje nauka o samospoznaju. Što je to što ja nisam? Idemo prvo se ide na taj neti filozofija, u Vedama se zove. Ovo nije istina, i ovo nije istina, i ovo nije duhovno, i ovo nije duhovno, i ovo nisam ja, i ovo nisam ja. I onda tek krećemo, kad iznegiramo sve što nismo, idemo onda vidjeti što jesmo. Tako da to je lakše, smo okruženi sa svim tim stvarima i da krenemo s tim, aha, ja nisam ovo ime, ja nisam ovo tijelo, ja nisam ovaj zid, ja nisam ti, i tako dalje, i tako dalje. Znači, odvajamo se od svih stvari koje nismo, učimo, ponavljamo sebi, ja nisam ova misao, ja nisam ova emocija. Naprimjer, ako danas na večer, recimo dođemo kući ili sad se osjećamo malo tužno ili nesigurno ili dosadno, onda možemo reći ja imam osjećaj dosade ili tuge ili ljutnje, pošto ga imam, on je moje vlasništvo i ja nisam to. I uvijek usporedimo, kad imamo neku emociju ili misao, usporedimo to sa čarapom koju nosimo ili sa majicom. To imam, ali ja to nisam. Mogu skinuti čarapu, može čarapa biti smrdljiva, i reći, što smrdim. Ne smrdiš ti, nego tvoja čarapa, na primjer. Skini je, operi je, makni je i that's it. Tako da se sad postavlja pitanje kako onda duša može spoznat sebe ako ne može nikad vidjeti sebe. Duša ne može promotriti sebe, niti uočiti sebe, jer je uvijek u poziciji promatrača. Duša tu poziciju nikada ne napušta. Nikada, nikada, nikada. Zato se materijalni svijet, život u materijalnom svijetu naziva iluzornim, jer mi imamo osjećaj da ovdje djelujemo. da smo u igri. Imaš posao, ideš u školu, imaš dečka, imaš djevojku, ja radim nešto, ja sam otac, ja dajem predavanja, ja ovdje dajem predavanje. To je ono što, ja mislim da nešto radim, da djelujem. A Bhagavad Gita, znači, da tako kažemo, Biblija vedske mudrosti, Bhagavad Gita kaže da duša nije djelatnik. Da duša ne radi ništa u materijalnom svijetu. Da bi duša nešto mogla raditi u materijalnom svijetu, imati neke aktivnosti, duša bi morala biti materijalna. Kakvi postanemo kad uđemo u vodu? Automatski. Što postanemo? Mokri. I ne možemo sa vodom imati stvarno kontakt ako nećemo biti mokri. Čak i u onom odijelu ronilačkom se oni isto malo smoče, ali je praktički nemoguće ostati suh. Ali čak i da jesu suhi, oni nisu u kontaktu sa vodom onda, nego samo sa odjelom. Ako hoćemo biti u kontaktu sa vodom, moramo biti mokri. Tako, u materijalnom svijetu, da bi imali kontakt s materijom, mi bi trebali biti materijalni. Ali duša ne može biti materijalna. Duša je duhovna. Stoga, što mi to radimo u materijalnom svijetu? Ništa zapravo, mi samo iz daleka promatramo materijalni svijet. Kako iz daleka? Pa ja sam u ovom tijelu, diram ovaj zvučnik, diram ovo. To je ta iluzija, da mi mislimo da smo stvarno direktno u kontaktu sa materijalnom energijom. Duša nije direktno u kontaktu sa materijalnom energijom. Mi imamo taj osjećaj da jesmo, a u stvari nismo. Kao što možemo, na primjer, gledati ove današnje moderne televizije, one velike, ogromne, zakrivljene, one super high definition. I možemo reći, joj, čoče, gledao sam danas neku dokumentarac na super high definition, kao da sam bio tamo. Uronjen skroz u to, kao da si bio tamo, ali nisi bio tamo. To je ta poanta. Iluzija se stvorila kao da si bio tamo, ali nisi bio tamo. Tako isto je u materijalnom svijetu, zato nama život izgleda, djeluje kao san. Ništa nije stvarno. Gdje je onaj moment od prije 10 minuta? Gdje je on sada? Nema ga. Kao da nikad nije ni postojao. Iskrivljanje u našoj memoriji nije stvarno takav više tu prisutan. Tako da mi stvarno nemamo direktan kontakt sa materijalnim svijetom. Naš kontakt sa materijalnim svijetom je indirektan. Kaže se da u materijalnom svijetu sve aktivnosti obavlja materijalna energija. Naprimjer, evo, učinite ovo sad sa mnom, svi skupa. Pogledajte mene, koji još niste zaspali. Dignite ruku ovako. Sad je spustite dolje na koljeno. Sad da vidim, da li bi mogli napisati esej o tome točno koje smo mišiće uključili, koliko džula energije, točno koje vene su se stisle i u kojem momentu i zašto? Niko. Zašto? Zato što zapravo mi nismo u kontaktu sa ovim tijelom. Mi imamo želju i mi izrazimo želju, želim digniti ruku. Aha, Kristijan dugo ruku i ja želim digniti ruku, ali niko nema pojma kako to radi. Niko nema pojma kako zapravo uopće govori. Ja ne znam kako meni sad riječ izlaze. Ja ovo nisam naučen na pamet, pa da mi mogu. Ja ne znam koja će mi riječ biti za 10 rečenica. Ne znam koja će mi 10 rečenica biti po redu. Kako onda mogu govoriti? Kako onda mogu ovako tečno govoriti? Kako to funkcionira? I ti vaši pokreti. Jeste vi to isplanirali sve? Ono, kako ćete se držati za stražnicu i namještati rebra i dizati grudi? Odakle vam tipa, jeste vi to planirali, jeste vi svjesni uopće što radimo, jeste mi svjesni što radimo? Mi čak nekad radimo stvari, znate ono, kad nam počne se koljeno tresti ili ovo kad počnemo raditi, nismo svjesni da neko, kada si ti nervozan, onda mi je ono, ne, nisam. Nisi ni svjestan da mičeš svoje tijelo? Kako onda možemo reći ja sam tu unutra ako nismo ni svjesni? Zamislite kad bi vozili auto i auto skrene na desno, a mi uopće nismo svjesni toga. Čovjek treba biti poprilično pijan, intoksiciran da mu se tako nešto dogodilo. Ups, ja ih htio ravno, on skrenuo desno. Ja moram da se bio debelo intoksiciran. Tako, u materijalnom svijetu zapravo duša se nalazi pod intoksikacijom iluzije. Duša misli sljedeće. Ja ovdje nešto radim. Zapravo, karma znači ja djelujem. Ahankara znači lažni ego. Na sanskritu se lažni ego kaže ahankara. Aham znači ja, a kara je aktivnosti, kao skraćeno od karma. Ja djelujem. Kad god mi mislimo ja znam, ja radim, ja sam dobar muž, ja sam dobra žena, ja sam dobar radnik, ja znam dobro predavanje, ja znam dobro jogu, ja znam dobro voziti auto, ja imam puno novaca itd. Ja nešto djelujem, to se zove razmišljanje, vjerovanje pod utjecajem lažnog ega. Zapravo, ako znamo da smo duhovna duša, mi bi trebali analizirati što to znači. To znači da ja uopće nisam prisutan u materijalnom svijetu. To je sad već malo zona sumraka, ček. Hoćeš reći da ovo je naša egzistencija, da mi zapravo nismo tu? Duša ne može stvarno biti direktno u kontaktu s materijalnim svijetom, jer je njena priroda dijametralno suprotna. I stoga, materijalna energija za nas obavlja sve aktivnosti. Koliko se puta naljutimo na nekog pa nam je kasnije žao. Joj, prosti, nisam mislio tako. Nisi mislio tako. Što ćeš, nemaš kontrolu nad svojim tijelom i umom? Pa ko onda unutra ima kontrolu? Ko je to rekao? A neki vrag iz mene. Ćemo reći, sorry, to nisam bio ja. Nego ko onda, čovječe, šta je tebi? Pa ti imaš duhove unutra, trebaš ići na egzorcizam. Duša ne može spoznat sebe. Zato što je duša promatrač. Ne može promotriti i uočiti sebe da bi rekao, aha, to sam ja. Iz točke gledanja promatrača, promatrač ne može biti i promatrano u isto vrijeme. Kako onda duša spoznaje sebe? Duša spoznaje sebe tako da spozna svoj izvor. Odakle dolazi. Što to znači? U svim svetim spisima ili većini razotkrivenih svetih spisa je rečeno da je čovjek stvoren na sliku Božju. Ne samo čovjek, tijelo, nego zapravo duša je uvjetno rečeno stvorena. Duša postoji kao nije čak ni kopija, teško je reći kopija, ne može Bog imati svoju kopiju stvarno. Duša je kao kapljica oceana naspram oceanu. Ista je kao i ocean, ali je u skoro neograničeno sičušnoj mjeri. Ali je ista kvaliteta, isti je sadržaj. Tako, duša je isto što i Bog. Isto što i Bog, osim u mjeri u kojoj postoji. Duša je neograničeno mala, Bog je neograničeno velik. To je značajna razlika. Ali zapravo najmanje bitna razlika kada govorimo o tome tko smo mi, kada idemo spoznati sebe. Znamo da nismo Bog, mislim da nam je to svima jasno ovdje. Da smo Bog, bili bi neograničeni, bili bi svemoćni, sveprisutni, sveznajući. Ima li neko osjećaj da je to? Ako smo Bog, zašto moramo umrijeti? Odnosno, zašto smo prisiljeni napustiti situaciju u kojoj jesmo? Zašto smo prisiljeni ostariti? Ko želi ostariti? Ko se želi razboliti? Ko želi umrijeti? Jasno nam je da nismo Bog, nemamo kontrolu nad sobom, nemamo kontrolu nad drugima i nemamo kontrolu nad materijalnim svijetom. Ne sjećamo se šta je bilo u prošlosti, nismo svjesni sadašnjosti u potpunosti i nemamo blage veze šta će biti u budućnosti. To nije Bog. Okay? To nije Bog. Ali, po svojim kvalitetama, kao što je kapljica oceana po kvaliteti ista oceanu, tako smo isto i mi, isti kao i Bog. Isti. Znači ljepota, da tako kažem, elementi od kojih smo mi sačinjeni, isto kao i Bog. Stoga to znači da osim same veličine nema razlike između nas i Boga. Kad bi mi stajali jedan do drugoga, neko bi rekao vidi blizance. Vidi, Bog ima blizanca. I kada mi vidimo Boga, mi zapravo tek onda vidimo sebe. Kada spoznamo Boga, spoznali smo sebe. Ali sebe nikad nećemo spoznati neovisno o Bogu. Jer mi ne postojimo neovisno o Bogu. Duša emanira od Boga i stoga ne može biti upoznata, ne može biti razotkrivena bez da Bog bude razotkriven. Znači, samo spoznaja znači spoznaje Boga. I onda automatski, to se automatski događa da spoznamo sebe. Da kažemo, tako ja izgledam. Duša se čak ne može ni u ogledalu vidjeti, da tako kažemo. Ne može sebe promotriti. Ne može vidjeti sebe. I ono što mi vidimo u ogledalu, na primjer, ono što mi vidimo u ogledalu je odraz našeg tijela, nije naše tijelo. Ono što vidimo u ogledalu je suprotno. Znate, kad uzmete list papira, nešto napišemo na njemu i stavimo pred ogledalo, šta vidimo? Obrnuti, onaj inverted, kako se to kaže. Naopako. Kompletno. Tako i naše lice. Mi smo navikli gledati naše lice u ogledalo. Ali zapravo to je suprotno od onoga što stvarno je. Zamislite to. I mi to nikad nećemo vidjeti. Što možemo eventualno vidjeti? Svoj nos. Ja i njega ne vidim baš jako dobro. Sve je mutno. Pa kad pokušam sebe vidjeti, sve postane mutno. Zanimljivo. Tako da čak ni svoj odraz, materijalni, tjelesni odraz, ne možemo vidjeti. Onakav kakav je. To je ta pozicija. Mi smo uvijek promatrač. Mi možemo samo promatrati ono što je promatrano. I zato ne možemo u isto vrijeme biti promatrač i biti promatran. Ne možemo sebe promatrati, jer to je onda dvije aktivnosti u jednom koje ne mogu se spojiti. Tako da nam vede savjetuju proces pomoću kojeg spoznajemo Boga, odnosno sebe. Tad vidi Paripratena, Paripraština Sjevaja, Upadikšantite Gyanam, Gyanina Statva Darshinaha. To je stih u Bhagavad Giti koji govori o tome kako kreće spoznaja Boga. Tako da priđemo nekome koji je već spoznao Boga. Ali to nije ništa novo. Kako učimo voziti auto? Priđemo nekome ko nikad nije sjeo za volan? Ne, pričamo nekome koji je u tome stručan. I to ne mora biti osoba koja ima certifikat. Možemo prići svom prijatelju. Hej, ti dobro voziš, ali ti voziš dovoljno dugo auto. Duže od mene, daj mi pokaži. Priđemo nekome ko nam je superioran po tom pitanju. Neko ko je već spoznao Boga. Neko ko je već doživio samospoznaju. Ili netko ko je na daleko višem stupnju nego što smo mi prema tome. Na tom putu. Znači, tad vidi Paripratena, Paripraština Sevaja. Samo priđi vjerodostojnom duhovnom učitelju, a ponizno mu postavljaj pitanja i služi ga. Samospoznata osoba će ti razotkriti istinu, jer ju je i sama doživjela. Tako tu je proces. Priđi duhovnom učitelju. Znači, neko ko je kvalificiran biti učitelj nama, mi njemu moramo prići. Ovo je jako važno, svaka riječ, svaka instrukcija je apsolutna, drugim riječima ne smije se interpretirati drugčije nego što je. Priđi duhovnom učitelju, i to baš piše, tad vidi Paripratena, samo, sve što trebaš napraviti, samo mu priđi. To znači, hello, ti imaš znanje, ja imam rupu, molim te pomozi mi. Ponizno, ti imaš, ja nemam, ja trebam tebe, ne ti mene. To bi trebao biti naš stav. Ne govorimo samo o stavu učitelja, nego o stavu učenika. Ponizan stav, drugim riječima, meni treba, iz toga ću ja doći i prilagoditi se. Naprimjer, možda neki od vas nemaju običaj se izuvati kod kuće, ali ovdje morate. I stoga znate da ako dođete ovdje da se morate prilagoditi. U klubu se treba izuti, ili u klubu treba ovo, ili kad se dođe na predavanje onda treba biti tiho, treba sjediti sat vremena, ne mogu se šetati samo ovako. Znači, mi nešto tražimo, mi dolazimo i bivamo ponizni. Znači, vi sad ponizno slušate. To je esencijalno. Kad bi vi pričali međusobno, niko ne bi ništa naučio. Kad bi svako od vas nabacivao komentare jedan drugome kad god vas je volja, to ne bi bio ponizan stav, to bi bio napuhan stav. Ja znam bolje, stoga ću pričati u isto vrijeme kada i onaj koji daje predavanje, onaj od koga učim. Tako stav mora biti ponizan. Kada prilazimo nekome od koga tražimo znanje, onda ne bi trebali doći sa idejom ja znam, nego ja ne znam. To je jako važno. Ovo su esencijalne instrukcije. Ako mislimo ja znam, nećemo ništa naučiti. Učitelju se prilazi ja ne znam. Inače, ako znaš što si mi prišao, zašto je to tako? To nije sadistički neki stav. Nego osoba koja kaže ja znam, doslovno neće ništa naučiti. Neće čuti ono što mu se treba zareći, ali cijelo vrijeme, da kužim ja to, da, sve sam ja to prošla, to ja kužim, to znam. Isto tako možemo probati, ako nekome dajemo neko znanje i ta osoba stalno ponavlja znam, mi ćemo u roku od minute izgubiti inspiraciju da mu više išta kažemo. To je prirodno. Mi se ne možemo ni prisiliti podučavati osobu koja nije stala, koja ne pokazuje interes i pravilan stav. Neko može čak pokazati interes, ja želim naučiti sve u vezi Veda. Ali ako nema ponizan stav, a ponizan stav uglavnom na početku znači da kažemo ne, ja ne znam ništa o tome. Ti mi kaže, evo ja sam došao, ti mi kaže, ja ću slušati. I to ne moramo nužno reći slijedit ću te odmah, nego barem ću te slušati. Čut ću što imaš za reći. Znači imamo to, priči duhovnom učitelju na ponizan način, slušaj ga i postavljaj mu pitanja. Ovo je jako važno. Nije dovoljno samo slušati. Potrebno je postavljati pitanje. Duhovni učitelj nema blage veze što učenik misli i na kojem je nivou, dok mu ovaj ne postavi pitanje. Kad učenik digne ruku i postavi pitanje, učitelj onda vidi na kojem je on nivou, koje ga stvari zanimaju i koje stvari su mu nejasne. Tako to je dužnost učenika i to je opisano učenika, ne mora to oficijalno biti učenik, to je jednostavno može biti osoba koja je željna znanja, automatski se stavlja u položaj učenika. Kaže se, učitelj je kao krava. On pase na livadi i čeka da ga neko dođe pomusti. Neće krava dolaziti i reći, vime mi je puno mlijeka i onda štrcati nam u usta, ajde pi više muzime. Evo ti, to nikad nećemo vidjeti kravu da radi. Već mi moramo doći i reći, evo, došao sam, mogu li ja malo pomaziti kravu, udovoljiti je, onda je pomusti i krava će dati. Krava ima dovoljno i dok god ima, ona će dati. Zašto krava daje? Pa zna da se non stop skuplja novo. Sve što krava radi po cijeli dan je stvara mlijeko. Onda što će drugo nego dati kad svaki dan je puno. Tako, učitelj je pun znanja, ali on ga neće nametati drugim ljudima, nego oni koji dođu po njega, on će dati onako kako je. Ali onda očekuje od učenika, se očekuje ta etiketa. Slušaj, ponizno, i postavljaj pitanja. I služi ga. Što to znači služenje? Pa služenje može biti na najjednostavnijem nivou. Vi mene služite tako da slušate ponizno, da postavljate pitanja, da dođete na vrijeme, da se ponašate određenim kodeksom, to je vaše služenje. Vi se tu žrtvujete, vi dajete nešto. Dajete vašu pažnju, dajete vaš fokus, možda donaciju ili lijepu riječ, vrijeme. To je itekako služenje, to je davanje. A ja vas služim tako da moje znanje koje imam, koje sam godinama stjecao od mojih učitelja, da pravilno formuliram i da vam to prezentiram na način koji vi možete razumjeti. Ili ja to mogu govoriti na način koji je meni lakše za izraziti. Ali to će onda značiti da većina vas to neće razumjeti. To je moj način, to je moj način razumijevanja na mom nivou i moguće da većina ljudi ne bi razumjelo onda kad... Ali ja to moram svesti na nivo koji će početnici moći razumjeti. I da se sjetim kako je meni bilo kad sam bio početnik, da je neko meni modulirao i servirao znanje tako da ja mogu razumjeti na svom nivou. Kada učitelj vidi da je učenik na taj način postavljen, znači ponisno je prišao, sluša i postavlja pitanja, učitelj... Ovo se govori o vedskim učiteljima. Učitelj ima ogromnu inspiraciju prenijeti to znanje učeniku tako. Ne samo da će učitelj onda reći, aha, baš sam inspiriran dati, nego će Bog u srcu učitelja mu dati posebno kvalitetno znanje za tog učenika. Jer ono što ja sada govorim, to nisam ja pripremio na pamet, već mi Bog daje inspiraciju. Kao što će vama dati inspiraciju da to poslušate ili ne poslušate. Svakome od nas Bog daje inspiraciju kroz srce da djelujemo, da razmišljamo, da govorimo. Svaka riječ je inspirirana od Boga. U tom smislu ne da je božanska, nego je on taj koji daje dozvolu da nešto kažemo. Neka ćemo reći gluposti koje će nam uzrokovati patnju i bolove. To je isto Bog inspirirao. Zašto? Jer je naša karma bila takva, naša želja bila takva i on je inspirirao određene riječi. Na taj način i učitelj služi, naravno, on je učitelj, on daje znanje. To znanje učenik ne može zaraditi. Ničim. Duhovno se znanje ničim ne može zaraditi, zato što sve što možemo zaraditi i platiti su materijalne stvari. Duhovne i materijalne su dvije oprečne dimenzije i jedna se ne može mjeriti sa drugom. Stoga duhovno znanje, pošto nije dostupno u materijalnom svijetu, je beskonačno vrijedno. I učenik ne može čak ni svojim životom to platiti koliko je to vrijedno. I stoga učitelj ne može naplaćivati to znanje. Učitelj ne može reći daću vam predavanja ako ćete mi svi platiti 100 kuna, 100 tisuća kuna, milijon kuna ili jednu kuna. Jer se to ne može platiti. To kasnije učenik shvati. Joj, ovo što mi je učitelj dao mi je doslovno spasilo život, spasilo glavu, spasilo dušu. Kako da to platim? Tako da budeš pravilno u poziciji učenika. Budi ponizan, priđi mu, postavljaj mu pitanja i služi ga. Znači, služenje može biti na početnom nivou upravo mi jedan drugoga služimo, na jedan pristojan kulturan način i to je to. To je sav odnos koji imamo. Na nekom višem nivou, kada osoba želi više od učitelja, i dobiva više od učitelja, onda se služenje podrazumijeva isto tako na malo višem nivou. Kao što će na početku možda mladić i djevojka, služenje će biti jedno drugog, eventualno dati jednom drugome dobro društvo, pojaviti se na sastanku na vrijeme, možda platiti večeru ili tako nešto, ali kasnije kad dođe brak, to služenje podrazumijeva puno više stvari. Znači, kuhati jedno za drugoga, prati veš, zarađivati novce, plaćati račune, ići u shopping i tako dalje, to su već redovne, svakodnevne fizičke službe jedan prema drugome, to je služenje. To služenje razvija duboki odnos ljubavi. Isključivo služenje može razviti emociju ljubavi, ništa drugo. Uživanje ne razvija emociju ljubavi. Zapravo, uživanje u drugoj osobi razvija zavist prema drugoj osobi. Kada koristimo drugu osobu za svoje uživanje, makar to bilo na lijepi način ili na ružni način, to nije, iz toga se neće razviti ljubav. Kada vidimo nekog ko nam daje uživanje, osoba neka izgleda ili djeluje na način koji nama daje zadovoljstvo i uživanje i mi zbog toga želimo biti s tom osobom, taj odnos će jako brzo postati odnos neprijatelja. Jer je to eksploatacija. Aha, ja sam s tobom jer mi ti nešto daješ. A što kad ja prestanem davati? Ili ako to što ti ja dajem se promijeni, a ti si navikao na to, onda postaju neprijatelji. Tako da je služenje, kako se razvija stvarna ljubav, čak i u materijalnom svijetu možemo razviti jednu dobru kopiju prave duhovne ljubavi, tako da nesebično, znači bez očekivanja, služimo drugu osobu. Bez očekivanja. To je jako teško, mi uvijek nešto očekujemo. Ako ništa drugo da osoba bude fina prema nama, ako ništa drugo da osoba to primijeti i prizna, ako ništa drugo da nas ne maltretira barem. Ali ne bi smjeli očekivati ništa od toga ako želimo osjetiti što to znači služiti nekoga bezuvjetno. Jer duhovnog učitelja na taj način moramo služiti. I on tako nas služi. On ne traži nikakve, ako mi platiš, onda ću ti dati ovo znanje. Ne, on kaže daću ti ovo znanje, bez obzira da li si platio, bez obzira da li ćeš ga slijediti i da li ćeš ga vrijednovati, ja ću ti dati to znanje. Znači, učitelj ne postavlja granice, ne bi trebao ni učenik. Što to znači? Kada učitelj nešto traži od učenika, da učenik to napravi. To je kvakica na kojoj smo svi osjetljivi. Ček malo, sad ću ja da mene neko manipulira tamo i to. Ne, odnos učenik i učitelj, mi sad imamo odnos učenik i učitelj. Iako ja nisam nikakav guru i nikakav učitelj, ali imam tu poziciju kad dajem predavanje samo, a vi ste kao učenici. I naš odnos je vrlo jednostavan. Vi se pojavite, ja dam predavanje i onda vi odete. No, međutim, odnos sa učiteljem se razvija kasnije, isto kao odnos muškarca i žene razvija se puno dublje, veće su očekivanja. Što više učitelj daje učeniku, to učenik osjeća veću potrebu da služi učitelja. I onda učenik se sam da u ruke učitelja. Sam. Kaži mi što da napravim, ja ću poslušati sve što ti, razvija se povjerenje. I onda se kaže da se približavamo Bogu što više dobivamo blagoslova od svog učitelja. Znači, naš put prema Bogu se ubrzava ako naš učitelj o nama razmišlja na vrlo pozitivan način. Naprimjer, vidi ovog mog učenika, studenta, kako jako lijepo napreduje. To se zove blagoslov. Blagoslov nije ovo, ja ti Tomislave dajem blagoslov. To je samo igrokaz. Blagoslov je kad sveta osoba koja je jako draga Bogu, o nama razmišlja na pozitivan način. Naprimjer, vidi kako on lijepo napreduje, vidi kako on lijepo služi, vidi kako je ova osoba ponizna. U srcu samo to pomisli i Bog to čuje, naravno, i automatski nas obdari posebnom energijom. Makne nam prepreke sa puta ili nam daje snagu i mogućnost da ih pređemo. Dobijemo mogućnost napretka, dobijemo gorivo, dobijemo aditiv za naš motor koji nam olakšava putovanje. I rečeno je u Vedama da osoba ne može doći do Boga ukoliko nema milost, odnosno blagoslove duhovnog učitelja. Tako kad govorimo o samospoznaji, ono što je esencijalno u svemu tome je odnos sa učiteljem. Na početku odnos sa samim sobom nije važan, zato što ga nemamo. Imamo odnos sa svojim tijelom, a to nismo mi. To je naše vlasništvo. I da bi se otrgnuli od tog odnosa, tog zaljubljenog romantičnog odnosa između nas i našeg tijela, trebamo nekog da nas otrgne. Trebamo nekog da tako kažemo, postane dominantan u našem srcu. To može jedino biti učitelj. Bog ne može. Zašto? Zato što Bog neće doći kod nas i reći ajde voli me, molim te, zaljubi se u mene, ja sam tako divan. Ne, mi njemu moramo prići. A kako ćemo mu prići kad mi nemamo pojma ko je Bog i gdje je Bog i kako on izgleda, niti imamo želju za tim. I stoga način na koji mi prilazimo je preko učitelja koji je već blizak Bogu. Onda vidimo osobu koja je samospoznata, koja je upoznala Boga i kažemo wow, i ja bi volio biti tako sretan. I ja bi volio biti kao i on. Mene jako privlači to što je on. I onda ono što napravimo je, kažemo sebi, vidiš, ja bih htio biti kao i on. Tako mi radimo inače u ovom svijetu, recimo, vidim kako on ima lijepo izgrađena ramena, ja bi isto tako volio biti, daj nauči me što ti radiš. I sad ne mogu doći i reći njemu, kako ti je ono ime? Andrej. Andrej, nauči me kako se, bilda tijelo i sve, i onda te klepnem po glavi. Zašto si me klepnuo? Pa tako što. Onda te neću učiti, što ti mene klepa po glavi, onda vozi doma, tražiš nekog drugog. Mora postati taj neki odnos, ja tebe trebam, molim te, budi milosti prema meni, budi ljubazan prema meni, ali ja ću zbog toga napraviti ono što ti kažeš. Ako ti kažeš sad diži uteg ovako, a ja kažem ja bi ipak sa ovom rukom, onda ću ti reći, ali onda ne slušaš mene, što ću ti onda ja? Onda radi sam. Ne možemo u isto vrijeme imati učitelja i njemu govoriti što da radi, kako bi trebalo. Ili imati učitelja, a sami odlučivati što ćemo raditi u životu. Kada već imamo učitelja, onda slušamo njegove instrukcije. Naravno, do tog treba prvo doći. Prvo treba doći do nivoa da mi želimo da nas neko vodi, da mi imamo povjerenja u tu osobu, da ga isprobamo i testiramo, da razvijemo preliminarnu vjeru, inicijalnu vjeru i da kažemo, ok, izgleda ova osoba stvarno zna što radi, izgleda ova osoba stvarno je na tom nivou, wow, ova osoba me još do sada nije razočarala i prevarila. Idem napraviti i malo veći korak što od mene traži. Idem napraviti i ovo što od mene traži. I onda kad tako radimo sve veće i veće korake, razvijamo veće i veće povjerenje, onda dolazimo do nivoa kada smo svom učitelju potpuno predani. Drugim riječima, nemamo niti jednu sumnju u njega i sve što god on kaže mi prihvaćamo k srcu. Znači, ne samo yes sir, kompletno slijepo, to više nije slijepo. Jednom kad nam se neko dokaže, recimo muž i žena su u braku 40 godina i vole se skroz. Zašto se vole? Recimo, ako su održali se uspješno, oni će biti jako bliski. Ne ono da se plaze jedno po drugom stalno, ali će biti jako komfortni jedno s drugim. Moće provesti, cijeli dan skupa bez da progovore iti jednu riječ i bit će im jako lijepo. Zašto? Jer su dokazali jedno drugome. Dokazali su i sada imaju, da tako kažemo, na izgled izgleda kao slijepa vjera. Ček, sad ti njemu vjeruješ da on tebe neće prevariti sa drugom ženom samo zato što ste 30 godina skupa, žena će reći da, skroz vjerujem, skroz sam uvjeren. Uopće neću ni pomišljati o tome zato što imam previše dokaza da mu vjerujem nego da mu ne vjerujem. Tako će i muškarac isto ženi, tome i služi povjerenje, da ne moramo provjeravati više. Ko može živjeti u konstantnom testiranju? Tome služi povjerenje, zato volimo živjeti u svom stanu. Zašto? Jer imamo povjerenje da ispod mog kreveta nema zmija. A dođete u neki drugi stan, ili negdje u hotel, kad dođemo u hotel, što je bilo pametno napraviti? Otvoriti sve ormare, pogledati što ima gore, ispod kreveta. Ok, sad sam malo komforniji ovdje. Još uvijek nije to, ali sam malo komforniji. I nakon tjedan dana spavanja u hotelu, tomu u istoj sobi, postaćemo skroz opušteni, nećemo više o tome ni razmišljati. Ali se zmija svejedno može pojaviti nenadano. Je, moguće je, ali mi bez te vjere, to je ta vjera, znači nije više dokazivanje nego vjera. Od znanosti o samospoznaji dolazimo do vjere. Ali prvo mora biti znanost. Znanost i vjera nisu ista stvar. Znanost upravo znači ne vjerujem. Znanost znači ne vjerujem. Zato idem dokazati. Da bi mogao imati vjeru, moram prvo dokazati. Tako da bi mi vjerovali da smo mi duhovne duše. Da bi mi stvarno, kao što ćemo recimo kad idemo kupovati zdrave proizvode, mi platimo 2-3 puta više. Zašto? Jer imamo vjeru da nemaju kemikalije, da imaju manje kemikalije. Imamo vjeru u to, ne znamo stvarno, ali imamo vjeru. Tako isto je i sa dušom. Da bi mi vjerovali da smo duhovni i da bi trebali djelovati na tom nivou, kao duša, mi moramo prvo znanstveno to dokazati. I koji je znanstveni dokaz? Proces joge. Proces joge. Svaki proces joge je namijenjen samospoznaji. I tako imamo Ashtanga jogu, Hatha jogu, Raja jogu, ovu jogu, onu jogu, razne joge danas. Bhakti joga. One su sve namijenjene. Joga znači ponovno povezivanje. Ponovno povezivanje sa našim pravim identitetom. I svaki proces joge je isključivo namijenjen tome. Trebao bi biti. Ako je za išta drugo, osim za samospoznaju i naše vezanje sa Bogom, onda nije joga, onda je možda jogurt, ali nije joga. Tako imamo razne jogurte danas, koji nam se ukisele nakon nekog vremena u životu, zato što nismo shvatili da je proces joge zapravo povezivanje sa duhovnim, a ne sa materijalnim. Idem raditi jogu zato da bi ispravio leđa i da bi popravio mišiće i tako dalje. To nije konačni cilj joge. To je nešto što će usput joga donijeti. Tako da je prvi osnove svake joge su, prvi principi joge, to znamo ponavljati često, su Jama niyama, tako je. Jama i niyama znači stvari koje smijemo, stvari koje moramo i stvari koje ne smijemo raditi. Znači, ne stvari koje možeš i ne moraš, nego stvari koje moraš i stvari koje ne smiješ raditi. Znači, postoji određena disciplina i to znači poniznost. Ja želim samospoznaju i za tu samospoznaju ću odustati od nekih mojih navika, od nekih mojih vezanosti, od nekih mojih ideja. Inače, ako neću, na primjer, priđemo učitelju i kažemo mu: čuj, nauči me kako biti blizak Bogu, ali nemoj ništa tražiti da promijenim. Ali ako si dobar učitelj, onda mi daj takvu jednu tehniku. Dobar učitelj bi trebao uzeti štap u ruke i mlatnuti nas po glavi i reći: ne gubi ni moje ni svoje vrijeme, marš doma tamo, mamo svoje. Šalim se, ali u prevedenom smislu bi trebao napraviti. Treba bi to reći, to se neće nikad dogoditi i u iluziji si ako misliš da će se to ikad dogoditi, ali eto, ja ti to neću, ne mogu dati i traži nekog drugog ko misli da to može. Ja. Naša samospoznaja, zašto mi tragamo za samospoznanje? Zato što smo sada samospoznati? Ja. Ne, baš zato što nismo. Zato što nemamo pojma tko smo. Ko smo mi? Mi nemamo pojma ko smo. Napišimo večeras, evo, napišite mi sastav, ja ću vas ocijeniti. Napišite mi sastav o sebi kao duši. Napišite mi vaša uvjerenja, razmišljanja, iskustva u ulozi duše. Sve što god se odnosi na vas, što više, evo recimo barem jedno 30-ak stranica, detaljno onako baš o sebi, ali ne nešto što ste pročitali i što važi za drugu osobu, nego baš osobno. Koje je moje iskustvo kao duša? Što sam ja kao na primjer, ko bi od vas mogao, dignite ruku, ko od vas može napisati nešto o iskustvu majke ili oca? Aha, vi ostali to niste probali, ali tako? Majke ili oca, majčinstvo. Ima li neko iskustvo majčinstva osim ovi koji se javljaju? Ok. Vi ostali šta imate napisati po tom pitanju? Ništa. Možete samo nagađati. Biti majka je izuzetno teško, a u isto vrijeme jako velika nagrada je prisutna. Biti majka je dosta naporno, dosta... Što ti znaš? Jesi probao? Ne, onda nemoj govoriti. Ne možeš ništa po tom pitanju reći. Tako isto i sa dušom. Je li neko probao biti duša 24 sata na dan, mjesec dana, 6 mjeseci, godinu dana, kompletno svoj život živjeti kao da si duša, kao da uopće nisi tijelo? I da li se to može? Kako se to radi? I ako nemamo ta iskustva, mi doslovno ne znamo tko smo. Mi znamo što imamo, ali ne znamo tko je vlasnik. I osoba koja ne zna tko je, sve što pomisli, sve što kaže, sve što osjeća i sve što uradi je na nivou ludila. Osoba koja misli da je Napoleon i šeta ulicom, vrlo brzo će ga vratiti u vraće, u ludnicu. Znači, on ne zna tko je i bilo što radi, čim otvori usta, on je lud totalno. Sve što god radim pod krivim identitetom je ludilo, to se odmah vidi. Ja? Zamislite da večera šeta neko trgom ko misli da je Franjo Tuđman. Evo, da smo tu negdje u našoj ovdje dimenziji. Ja sam Franjo Tuđman. Ne bi se dugo taj šetao. Privilegija šetanja bi mu bila oduzeta. Ja. Privilegija uopće da se druži sa ljudima vani bi mu bila oduzeta. Zašto? Jer je lud. Tako svaka osoba koja ne zna tko je ili koja, još gore, koja misli da je nešto što nije, to je pravo ludilo. Je luda osoba, ja, i sve što ona radi je ludilo. Na nivou ludila. Pacijent. Patologija. Tako da je svo naše djelovanje u materijalnom svijetu zapravo bolesno. Nije zdravo, nije točno, nije, kompletno je iskrivljeno. I zbog toga mi ovdje dolazimo, da nešto naučimo, da spoznamo sebe, zato što ne znamo ko smo. Tako, to je prvi korak. Ja stvarno, činjenica, ja ne znam ko sam. Ja znam što imam. Imam materijalni život, imam materijalno tijelo, imam materijalne iskustva, imam impresije materijalne, imam materijalne želje, imam materijalne planove, imam materijalne traume, imam materijalna zadovoljstva. Imam, to sve imam. A ko sam ja kao vlasnik, nemam pojma. Kako onda mogu znati kako usrećiti sebe? Kako mogu znati što je dobro za mene, ako ja ne znam ko sam? Kako mogu znati što da planiram u životu, ako ne znam ko sam? Ja. Sve što god planiramo, bit će planirano za krivu osobu, zamislite to. Mi planiramo za sebe, mi želimo za sebe, mi radimo za sebe, a u stvari sve to radimo za nekog drugog, što mi nismo. Kao da cijeli život, ima nekih ljudi koji to rade, da cijeli život sve što radimo dajemo u stan i u auto. Ništa za sebe. Ne možemo sebi ni komada odjeće kupiti. Samo sve upucavamo u auto ili u naš stan. Mislim, ja puno takvih ljudi. Da. Dobro, imaju neku odjeću na sebi i nešto. Nekako se hrane. A zamisli da se uopće ne hrane. Da, živi za vanjske stvari, da. Dobro, oni će reći ja idem možda na fitness, idem u kino, idem u kafić, to je kao za mene, za tijelo, znaš, ali kad ne znaš tko si ti, onda ćeš pomisliti da si ti nešto što nisi i onda ćeš to što nisi tretirati kao da si ti. I to je položaj luđaka, to je prema Vedama ludilo. I mi uporno to radimo. Nije nam upalilo na jednom materijalnom nivou, idemo tražiti sreću na drugom materijalnom nivou. Aha, Opel mi nije donio zadovoljstvo, idem probati sa Mercedesom. Aha, ova žena mi nije dala zadovoljstvo, idem probati sa ovom. Aha, ovaj posao mi nije dala zadovoljstvo, idem probati sa drugim poslom. To je definicija ludila. Ponavljati jedne te iste aktivnosti u iščekivanju različitih rezultata. Tako, materijalnim sredstvima pokušati zadovoljiti nešto što nije materijalno, a mi nismo materijalni, je ravno ludilo. I stoga, dok god mi u materijalnom svijetu se ponašamo na način da želimo uživati u ovom svijetu, mi se ponašamo kao luđaci. Zato što mi ne možemo uživati u ovom svijetu, jer mi nismo od ovog svijeta. Mi zapravo uopće nismo u ovom svijetu. Mi smo samo, imamo tu virtualnu neku realnost. Mi smo samo stavili interfejs, ako znate svi što je interfejs. Kao most između jednog i drugog. Interfejs, na primjer, između nas i računala je, onako zna? Operativni sustav. Znači, Windowsi su interfejs između nas i onih čipova unutra i onog koda 00100111100, to mi ne bi mogli s tim nikako dilati. Zato imamo programe koji izgledaju kao prozorčići, koji komuniciraju ono što mi želimo kompjuteru. Jer kompjuter ne zna što je desni ili lijevi klik. Kompjuter ne zna za dugme K i Enter i to. On zna samo za 010010111001. To njemu treba. Njemu treba prenijeti tu informaciju na taj način. I zato su te komponente unutra. Videokartica, grafička kartica, tastatura, razni čipovi unutra. Oni zapravo svi prenose ovoj srcu kompjutera, CPU, centralna procesna jedinica, prenose mu informacije na njegovom jeziku. Tako mi u materijalnom svijetu imamo interfejs. Mi zapravo nismo tu, kao što mi ne komuniciramo stvarno sa kompjuterom direktno, nego indirektno. Inače, ne bi bilo nikakvog razumijevanja između nas i kompjutera. Tako, o tim stvarima treba to kontemplirati, razmišljati, posebno kad se nađemo u kriznoj situaciji, kad nas neko povrijedi, kad nešto izgubimo, da se sjetimo toga. Hej, što sam ja sad stvarno izgubio, ako ja nisam ovo tijelo? Koja je ovdje stvarno povreda i šteta, ako ja nisam ovo tijelo? Koliko je ovo stvarno važno, ako ja uopće nisam ni tu? Nisam stvarno prisutan. Kao što nisam prisutan stvarno na kompjuteru, kao što kad me vidite na Skype-u, ja nisam tu. To je samo interfejs, komunikacija između, iluzija. Materijalni svijet je isto kao i računalo. U njemu ne postoje fotografije, niti dokumenti, niti filmovi. To je iluzija. Unutra su samo brojke 01, 01, 001. Kompjuter ima određenu kombinaciju nula i jedinica da na monitoru gore upali malu ljubičastu točkicu. I takva hrpa kombinacija i on cijeli ekran prekrije u ljubičaste točkice. I onda imamo ljubičastu boju. I sa razne kombinacije svega toga mi mislimo da je slika tamo. Kompjuter ne vidi slike. Kompjuter ne razumije slike i zvukove. On razumije samo kompleksne kombinacije nula i jedinica. Jel neko zna što je nula i jedan na kompjuteru? Što znači nula, a što je jedan? Ha? Logički sklop. Da, ne. Što da ne? Istina je laž. Ali zapravo nema, kompjuter ne razumije istinu i laž. Znači samo ima napona. Ima napona, nema napona. Ima struje, nema struje. To zamislite. Sve ono što mi vidimo, internet, slike, videa, high definition, kompjuter samo ima struje, nema struje. Ima struje, nema struje. Ima struje, nema struje. Ima, nema, ne. To je kompjuter. Tako, 3 gigahertz. 3 milijarde puta. 3 milijarde puta u sekunde, da. Ali to samo znači da mi živimo u višeslojnoj virtualnoj... Da, višeslojnoj. Mi već virtualni u odnosu na dušu. Pa onda taj kompjuter je još jedan virtualni sloj, pa opće ideja jezika je virtualna, pa sve onako u slojima, sve je to zapravo... Laž, iluzija. Iluzija na iluziji, jel? Iluzija na iluziji, da. I zato je duhovni život kad krene ozbiljno, kad se iluzije počnu rušiti, kad više nemaju temelja jedna za drugu, to je najgori period u životu duše dok je u materijalnom svijetu. To je najteži, najgori period koji treba što kraće trajati. Duša treba čim prije kliknuti se na duhovnu dimenziju i prihvatiti to kao realnost. I prihvatiti realnost materijalnog svijeta nešto kao san, ali opet ne biti neki utopista ili da bježimo. Eskepist. Znači da kad imamo obaveze, aha, dijete me zove, hoće se igrati sa mnom, traži novce, a ja mislim, to je samo san. Vidi, policajac me zaustavlja, ništa, ja ću stisniti gas, ili to samo san. Ja? I onda odjednom se nađemo u zatvoru i to je isto samo san, i onda stavamo neki siluju luđaci, to je samo san, ja? Vrlo brzo ćemo shvatiti da to baš i nije tako kako mi mislimo, ali znači u materijalnom svijetu, zato nas učitelji podučavaju, u materijalnom svijetu djeluj kao da sve o tebi ovisi, ali znaj da uopće čak i nisi ovdje, djeluj kao da jesi, ali znaj da nisi. I što to radi onda? Nije da nam olakšava nužno, nego nas totalno rasterećuje bilo kakvih tjeskoba i patnje i vezanosti. Onda smo rasterećeni, onda možemo djelovati rasterećeno, nevezano. I onda, što se događa? Kada mi poslušamo instrukcije učitelja i veda i vidimo da stvarno ima rezultata u našem životu i to drastičnih, to se zove samospoznaja. Zato što onda shvaćamo, da, ja sam duša. Preko tih primjera, preko slijeđenja instrukcija, mi shvaćamo da smo duša, jer nam se potvrđuje u praksi. Ako pravilno djelujemo. Ako ne djelujemo pravilno, ako ne slušamo instrukciju učitelja, isto učimo. Što učimo? Da ako nisi slijedio, nećeš dobiti rezultata. Tako, to je znanost. Nešto što se može eksperimentirati, nešto što svako od nas može isprobati. Ako ja kažem, čujte, ja mogu vidjeti Boga, ali vi ne možete vidjeti Boga. I stoga vi morate mene slijediti. Zato što vi to ne možete doživjeti. Ja to mogu doživjeti, ali vi ne možete. To nije znanost. I to nikad ne biste smjeli slijediti tako nešto. To je vrlo opasno. Da učitelj mora reći sljedeće. Sve što mogu ja, možeš i ti. To je pravi učitelj. Sve što sam ja, možeš biti i ti. Možeš biti. Trebaš tek postati. Tako, to je znanost. Kad mogu ja, možeš i ti. I kaže se, jedan od simptoma samospoznaje našočati, nakankšati. Više nema jadikovki i više nema žudnji. Jadikovka za onome što je prošlo i žudnja za onim što još nije došlo. O, kako je nekad, kako smo nekad kad sam ovo, o, se sjećaš kad smo ono, o, jadikujemo za stvarima, joj, kako sam nekad imao lijepo lice, krasne grudi, a gledaj sada, kako sam nekad zarađivao puno novaca, a gledaj sada. Nema više tuge, nema gubitka, osoba ne osjeća gubitak u ničemu. Ako ne osjećamo gubitak, što automatski osjećamo? Dobitak. Osjećamo da uvijek dobivamo nešto. Ako izbacimo osjećaj gubitka, sve što nam ostaje dobitak. I ne žudimo za ničim. Ne žudimo ni za čim. Odnosno, žudimo ni za čim. To je bila hrvatski. Zašto? Zato što imamo osjećaj da sve imamo. Da imamo sve što nam je potrebno. To su neki od simptoma samospoznaje. Ali ne gubimo onda interes za životom. Samo ništa ne treba, sad ću stajati samo ovdje. Mi djelujemo normalno kao i svi drugi ljudi, ali unutra u srcu niti osjećamo potrebu za ičim, niti gubitak ičega. Kako je to stanje? To se zove atmarama. Zadovoljstvo unutar samog sebe. To je ono s čime bi nas učitelj trebao privući. Da vidimo u učitelju kako je on zadovoljan sa sobom. Čekaj, što ti to imaš da si ti tako zadovoljan? Jel imaš hrpu para? Ne, nemam ni kinte. Jer imaš puno žena koja plaze po tebi? Ne, zapravo živim u celibatu. Jel imaš puno, no, ne znam, šta imaš? Nemam ništa, a zapravo osjećam potpuno zadovoljstvo. Wow, pa to bi ja volio imati. Potpuno zadovoljstvo, bez da moram išta kupiti, išta zaraditi. Da imam osjećaj da sve imam. I onda je lako nemat očekivanja. Kad imamo osjećaj da sve imamo, onda nemam što od koga očekivati. Ako je, na primjer, ako je meni čisto zadovoljstvo da ja dam predavanje, pa makar jedna ili čak nijedna osoba ne došla, onda kako mogu biti razočaran ili previše oduševljen zapravo, koliko god da ljudi ovdje dođe? Uvijek mogu računati na svoje zadovoljstvo. Onda je sve jedno što se događa izvana. Barem mene. Onda sam stvarno promatrač. Kad imam sve što imam, sve je već unutra u meni, ništa izvana ne moram uzeti da bi bio potpuniji, da bi bio sretniji. To su neki od simptoma samospoznaje. Kad znamo tko smo i što smo, onda znamo i željeti pravilno. Znamo izraziti svoju želju, onda znamo što nam treba. Iako, ovo što sam sad malo prije rekao izgleda kontradiktorno, ništa nam ne treba, ali iako nam ništa ne treba, to ne znači da želja nije tu. Naprimjer, ja imam 100 miliona eura na banci i novci mi više ne trebaju, ali želim dati novce nekome drugome. Želim da Tomislav ima nešto mojih novaca. Imam želju, ali želja nije usmjerena na mene. Nesebična želja, nemotivirana želja. To je ono što nam ostaje kada doživimo samospoznaju. Da onda želimo samo za druge. I tu nema rizika stvarno. Ja mogu željeti Tomislavu dati 100.000 eura. I imam tu želju i ja bi ti dao 100.000 eura. A on može reći, ne hvala, ne treba mi. Ok, nikom ništa, jel? Znači ne treba ti, super, još bolje. Ja ne moram dati isto, ok. Ali da on kaže, joj, baš super, dobro mi dođe. Ok, znači jedno i drugo, da me odbije ili da me prihvati, ne čini nikakvu razliku. Moja želja nije usmjerena na mene i stoga nema očekivanja. Imam želju, ali nemam očekivanja. Ja? Kao, na primjer, ja imam želju danas govoriti o Bogu, o duši, ali nemam očekivanja da će neko od vas to prihvatiti ili slušati uopće. Možda ste vi sad svi bili odsutni ovdje i niko nije ništa čuo. Ja neću zbog toga biti nesretan. Ja sam već dobio ono što sam htio sam govoriti o ovim temama i govorio sam, to mogu raditi bez da ih ovdje prisutam. Tako to znači, samospoznaja je najviši oblik samodostatnosti, neovisnosti, najviši oblik. Zato što onda direktnu hranu, da tako kažem energiju, dobivam direktno iznutra, od duše, od Boga, od našeg odnosa. I onda je život u materijalnom svijetu nešto sasvim drugo. kao ući u trgovinu sa novcima, sa džepovima punim novca. Ne gledamo više u cijenu, ne gledamo koliko nešto košta i što ćemo izgubiti ovdje, nego gledamo sve kao naš dobitak. A osoba koja sve gleda kao svoj dobitak, u svakom je momentu sretnija, zadovoljnija, neovisnija. Teško nas je povrijediti, teško nas je uznemiriti, teško nas je naljutiti. I nikad ne gubimo entuzijazam. Kad znamo konačno ko smo, znamo što smo, znamo kamo trebamo ići, znamo što je dobro za nas, što nije dobro za nas, što je u redu za činiti, što nije u redu, onda tek znamo, onda znanje tek može stvarno sjesti. Dok god mi ne znamo što smo i ko smo, nikakvo znanje se ne može zalijepiti za nas. Tako, čim prije trebamo doći do samospoznaje, do tog jasnog i glasnog povjerenja i vjere unutar nas. Ja jesam duhovna duša, ja nikad ne umirem. Ja sam vječan. To moramo steći to povjerenje u to čim prije. A to se radi tako da se družimo ovako, slušamo, da govorimo o tome. Ne samo da slušate, nemojte samo slušati, govorite o ovome. Družite se sa ljudima koji su zainteresirani za ove teme i zapravo idealno bi bilo, ako želimo što prije napredovati, da se ovaj život isključivo tome posvetimo. Cijeli život, svo svoje vrijeme. Da na neki način aranžiramo da možemo živjeti, da minimalno uložimo u materijalno, a da imamo ono što nam treba, a da ostalo vrijeme posvetimo upravo ovome. Jer samospoznaja zahtijeva potpunu predaju. Nedjelimično, potpuno. Jer ne postoji djelimična samospoznaja. Ili znaš ko si, ili ne znaš ko si. Nema djelimično. Pa mislim da znam. To je isto kao da kažeš ne znam. Tako, to je ono što Bog od nas traži. Potpunu predaju. A o tome će biti više govora u idućim predavanjima. Za sad toliko. Hvala vam na pažnji. Ima neko pitanje? Ne. Evo, reci. Dame imaju prednost. Hvala. Dakle, rekli smo osnovni ti postulati, odnosno javni jame, jel? Osnovno 8 krakova joge. I jedna od njih je, recimo, santoša, to zadovoljstvo. I ako je to osnova od koje ti krećeš dalje, a zapravo do tog zadovoljstva dođeš tek kad spoznaš sebe, onda mi sve skupa ono, kako možeš biti zadovoljan i krenuti? A nisi. Samo možeš sam mantrati, ja sam zadovoljan, to zapravo nisi. A nije isti, da. Da, ali nemaš ju kad kreneš, da, krećeš od ničega, to je dobro pitanje, znači krećeš od ničega. Kao, na primjer, hoćeš otvoriti biznis, a za biznis ti treba neki kapital. I ako nemaš novaca, ne možeš otvoriti biznis, ako nemaš biznis, ne možeš otvoriti novce. Onda je to začarani krug, zato moraš ući u dug danas da bi otvorio biznis. Tako, mi krećemo s dugovima, to je ta poanta. To je dobro pitanje i krećemo s dugovima. Što to znači? To znači da ćeš na početku duhovnog života jahati na kreditu. Ljudi koji te okružuju, znači učitelji, mentori, ljudi koji su napredniji od tebe. Jednostavno ovisiš o njima. Na početku života mi smo svi paraziti. Ne dajemo ništa, uzimamo jako puno. A doslovno ne dajemo ništa. Što mi imamo zadati kao početnici? Možemo samo smetati naprednim ljudima. Iako oni koji su napredniji neće to gledati kao smetnja, već kao nešto što je... Neko koji je napredan će smatrati osobu koja je na početku nešto što je njoj isto esencijalno za duhovni život, jer da nema oni koji traže znanje, onaj koji daje znanje ne bi imao što raditi, ne bi ni on mogao sam to dijeliti, ne bi ni napredovao. Tako da ono što se na početku radi se hini, jednostavno hiniš. I dok ne postane normalno, ali ne glomiš da bi glomila, da bi prevarila, nego glomiš da bi stekla. Kao što recimo da ti danas rodiš dijete. Da danas odjednom zatrudniš i da tih 9 mjeseci prođe u roku 3 sata i da rodiš dijete, ti bi doslovno ono, ajme što, nisi majka, jel? Ne. Ajme što da sad radim? Pretvaraj se da si majka. Kako se to radi? Uzmeš ga u ruke. Ovako ga, gledaš ga u oči i ovako ga njišeš. I to će ti možda neka starija žena reći, uzmi ga slobodno u ruke. Tako, njiši ga tako. Tako, kao prava mama. Kao prava mama. Čekaj, što nisi prava mama, rodila si dijete, jesi, ali nisi prava mama. Kad ćeš postati prava mama? Skužit ćeš. Vremena, naviknit ćeš se. Od onoga glumljenja dođeš do prave stvari. Naprimjer, zašto žene traže od svojih muževa ili dečaka da im kupe nešto, pa makar to bilo samo simbolično? Čak i ako mi pokažemo da nam nije stalo do toga, da nam je to pilana, da to mi uvijek zaboravimo, žene ipak insistiraju, pa daj bilo što, nešto, samo malo, zato što postoji razlog zašto se to radi. Na taj način tvoji ljudi razmišljaju jedno o drugom. Žena traži da muškarac se sjeti nešto tu i tamo kupiti, da bi on prakticirao da misli na nju bez ikakvog razloga. Jer se na taj način stvara intiman odnos, stvara se veća povezanost. Ne da žena hoće poklone, nego žena hoće pažnju, odnosno želi vidjeti da on misli na nju. Ako on nikad ne misli na nju, kako će se ona sigurno osjećati kraj njega? I zašto bi ona provela cijeli život kraj njega, ako on nikad ne misli na nju, nego kad je vidi doma, kad dođe, aha, da vidi, ja imam ženu. Zaboravio već, dobro, nisam poveo ovu malu sa sobom iz kafića. To ne bi bilo dobro. Žena hoće da je muškarac cijelo vrijeme svjestan da ima sada ženu. I da nju treba, o njoj razmišlja da je to ljubav. I stoga kad muškarac samo da se sjeti sa strane neki cvijet ubrati, da donese onako cvjetić, obično nije ništa platio, žena će reći, i neko može reći, što si ti glupa, ono, za taj mali cvjetić se oduševiš. I kad ne bi razumio simboliku koja stoji iza toga. Simbolika je, on je mislio na mene. Iako nije morao, iako mu ja nisam ništa u životu stvarno, ni sestra, ni majka, ni brat, ni dijete, ni ono, do jučer nepoznata osoba. On sada misli na mene, ok, bit će nešto od toga. Žena će tu osjetiti tu sigurnost. Čak i ako zna da muškarac mora glumiti to, da on mora sebe natjerati, da mora sebe podsjetiti, nama to neće prirodno doći. Dok to ne napravimo 30 puta za redom i onda će nam odjednom postati prirodna stvar. I što žena zna? Ona zna da ako muškarcu to postane prirodna stvar, da se nje sjeti, da je ubere cvjetić i to, bit će mu prirodna stvar i druge stvari koje se tiču mene, a koje su ženi jako potrebne. Koje će mu onda biti spontane, a ne da ga ona stalno mora podsjećati. Tako da to je ta poanta, znači u početku djeluješ kao da si na tom nivou, a nisi na tom, iako nisi na tom nivou. Samo je podsjeti šta je ono konkretno bilo pitanje u vezi... Pa daj redoslijed, zato što mislim da mogu... Koji redoslijed, da me podsjeti? Jamen i jame, a onda dalje, ali... Da, zato krećeš od... Moguće doći... Kako? Od zgora prema dolu. Ne, ideš uvijek od dolje. Znači, prvo radiš stvari koje ti nisu prirodne. Naprimjer, za neko koji je jeo meso nije prirodno da ne jede meso. Za neko koji je pio alkohol nije prirodno da ne pije alkohol, nego je neprirodno. Znači, nešto što ti nije navika. Ideš kontra svojim navikama, koje naravno nisu dobre. Znači, ideš kontra navikama. Kad te neko uvrijedi, tvoja navika je da mu vratiš. Sad ti navika mora se steći nova da mu ne vratiš, već da mu pošalješ ljubav, da mu kažeš nešto ljubazno, da reagiraš drugčije. I to će ti na početku djelovati kao da ideš protiv sebe, kao da si full neiskrena. I da, naravno, materialista je neiskren kada djeluje spiritualno. Samo je spiritualista iskren. Ali kako će materialista postati spiritualista ako ne djeluje unatoč svojoj lažnoj prirodi? Znači, unatoč svojoj prirodi da na primjer, zamjeraš svojoj prijateljici ili svojoj majci ili svojoj sestri ili bratu, recimo, to je tvoja navika, već 15, 20 godina, 30 im zamjeraš zbog nečega, ljuta si na njih, to je tvoja navika. I čim se spomenu oni, tebi srce prirodno reagira na taj način. E sad ja kao učitelj ti kažem ne. U buduće prema njima ima i takve misli. To neće ići samo tako zato što sam ja rekao ili si ti odlučila da je to dobra ideja, nego se moraš prisiljavati. I stoga je na početku duhovnog života forsiranje, da. Koliko god da to ima negativnu konotaciju, ali bez forsiranja nema ničega. Bez patnje i bolova ništa ne raste u materijalnom svijetu. Možeš samo jedno. Dakle, kad mi izgovorimo laž, ali svejedno spoznamo sebe, samo ćemo onda spoznat da... Ček, kad mi izgovorimo laž, kako miš laž? Lažemo. Kako miš lažemo? Što lažemo? Slažiš nekom. Slažiš nekom, lažiš u životu, ali ono... Lažeš mu namjerno. Da. Pa kažeš ideš kupit sladoled, kupiš mu bananu. Jel to govoriš o tome? O svjesnim lažima? Da, o svjesnim lažima. Dakle, ono, da zaštitiš svoje ego, ti lažeš. Ali ipak dođeš do spoznaje samog sebe. To se neće dogoditi, odmah da ti kažem. Tako da taj uvjet je sam po sebi pogrešan, tako da to pitanje... Ne možeš spoznat sebe kroz laganje, razumiješ? Kroz varanje drugih. To je nijama. To je nijama. To je jedna od nijama. Moraš biti iskren. Ne možeš spoznat Boga ako govoriš neistinu. Stvar je o tome da se on neće htjeti razotkriti. On će ti reći na to... Znaš, ti će, Bože, ja bi te vidjela, ali da pusti mi da lažem drugim ljudima. On će reći, šta je tebi? Pa gdje to, kako to dvoje se može spojiti? Znači, ne možeš lagati i spoznat Boga. Ali recimo da se već spoznat i odlučiš lagat ljude, a Bog će se maknuti iz tvoje spoznaje. Hoće. Tako da, baš moramo razviti vrhunski karakter da bi bili samo spoznati. Znači, ne možeš na prevaru nekako, kao što možeš certifikat joge, kao što možeš predsjednik države postati na prevaru, kao što to vidimo u svijetu, ali ne možeš samo spoznat postati. Jer to Boga ne možeš prevariti, zakone prirode ne možeš prevariti, oni su apsolutni. Tako da, ovo o čemu mi govorimo, to nije laganje, to je samo mijenjanje navika. To znači forsiranje sebe na nove navike koje su, ako ti sebi kažeš ja nisam materijalno tijelo, ja sam duhovna duša, i ako to ne osjećaš, a govoriš, to nije laž, to je istina. I sad što je zanimljivo, mi ćemo sebi govoriti istinu, ali ćemo imati osjećaj kada govorimo laž, jer nismo navikli na istinu. Zašto? Kad ti istina zvuči kao laž, znači kao da nisi iskrena, da recimo kažeš Bože ja te volim, a u srcu nije da to osjećaš, ti govoriš istinu, samo što si je zaboravila, nisi ju svjesna, i do sada si govorila sebi laž. To je ta pitanje. To je ta ideja. Do sada, na materijalnom nivou, sve što mi sebi ponavljamo je laž. Treba mi ovo, ja sam ono, iću ovo, bila sam ovdje, ovo mi ono. Ništa toga nije istina. Sva naša iskustva u materijalnom svijetu nisu istinita. Jer su izuzetno subjektivna. Naprimjer, ti ćeš reći meni su moji roditelji zlostavljali ili su me istraumatizirali. Ne, nije istina. Čak i ako na vanjskom nivou izgleda da je to tako bilo, to u stvarnom smislu nije istina. Roditelji ne zlostavljaju svoje dijete. A to mi je laž, to je samo... To, mislim, laganje i laž, to je jedan pojam, jel? Znači, ono kad... Imamo i svjesni i nesvjesni. Ti možeš lagati sebe, a da nisi svjestan da govoriš laž. To je ta poanta, ali svejedno je to laganje. Imaš svjesno laganje i nesvjesno laganje. Mogu te lagati i reći predavanje je u 7, a u stvari je predavanje u 9. I to sam namjerno napravio. Ali ako ja mislim da je predavanje u 7, a bilo je u 9, onda sam te lagao, ali nesvjesno. Ali jedno i drugo je laganje. Tako u materijalnom svijetu mi sebe lažemo dok god mislimo da smo ovo tijelo. A kad počnemo govoriti ja sam ova duša, mi sebe ne lažemo, iako nećemo imati osjećaj da govorimo istinu. Svačate? Radi navike laganja samog sebe, nesvjesnog, naučili smo sebe lagati tako, naučili su nas drugi, mi sada kad govorimo istinu to neće zvučati nama na početku kao istina. I zato je dobro imati učitelja sa strane koji će ti reći kad ti kažeš ja, ali ja ne osjećam da je to iskreno, da ti on kaže da, to je okej, samo nastavi tako se to radi. Kao što majka koja tek rodi dijete možda nije iskrena u svom majčinstvu, jer ne zna uopće kako se to radi, ali to ne znači da će onda odbaciti dijete i čekati da postane dobra majka da bi ga mogla prihvatiti u ruke. Ne, samim rukovanjem djeteta majka će postati majka. Tako isto samim izgovaranjem istine, ta istina će postati istina i nama u našem srcu. Samo treba vremena da to ponavljamo. Treba vremena proći da to postane istina u našem srcu. Čekaj, prekinuli su te nešto si rekao, znači kad je roditelj zlostavlja, dijete ne zlostavlja. Ono što mi mislimo da su nas roditelji zlostavljali, nisu. Zašto? Jer s njihovog kuta gledanja oni su nas pothranjivali, davali su nam ljubav. Kužiš, iz mog kuta gledanja meni tata nije dao čokoladu i zato me zlostavljao. Iz kuta gledanja mog oca ili njegove žene, moje majke, oni će reći su mi spasili zdravlje. Znači najviše na pravo zlostavljanje. Da. Čak i to, čak i kad neko recimo tuče svoju djecu. Neopravdano. Neće roditelj misliti da ga tuče neopravdano. Razumiješ, on će reći zaslužuje. Dobro da ga istučem, ako ga ja ne istučem postaće lopov. I čak i takva osoba, totalni fizički zlostavljač, silovatelj, on će misliti da radi dobru stvar. S njegovog kuta gledanja, kojeg ne smijemo zanemariti, on je radio dobro. S našeg kuta gledanja je to loše. Upravo si da ima filmova fino snimljenih o temu kako neki serijski ubojica zdušno ubija ljude, ja uvjeren da on radi dobru stvar. Zapravo oni kažu kad ga pitali su ga zašto si ubio te ljude, što si imao u glavi. A on kaže zapravo sam olakšao muke. Ne samo imamo serijskih ubojica koji ubijaju malu djecu. Ja? I onda ga pitao zašto to radi, da ga spasim. Od čega? Od svega onog što sam ja prošao kao dijete. What? Pa tko kaže da će to dijete proći isto što i ti? Ja, ali u njegovoj glavi to je cijeli svijet. I on želi, on kad vidi drugo dijete, on ima zapravo samilost i misli, joj, jadno dijete, bolje da sad odmah umre, nego da dođe u situaciju rizik da prođe ovo kroz što sam ja prošao. Znači, on ubijajući drugu djecu spašava ih od svog vlastitog pakla koje on spasio. Ako ćemo gledati sa apsolutnog nivoa, pa to je dobra namjera, to je predivna namjera. I kao što je Hitler imao predivnu namjeru da od njemačkog naroda stvori arijsku klasu, da stvori superioran narod, to svaki državnik želi za svoj narod, to nije ništa loše. Zapravo bi svaki državnik trebao to tražiti, želje za svoj narod, da od svog naroda učini nešto bolje, najbolje ako može u svijetu. Kako će to napraviti? Tako da ide klati druge ljude. Ha, eto, vidiš šta to. On je imao dobre namjere, dobre želje, ali zbog neznanja ih je išao izvršiti na pogrešan način. Poplašio ih sa pločicama. E, da, dobre namjere do paklana. A što rekli smo, duša treba što prije preći. Da, što prije, zato i proces treba biti intenzivan. Da, a opet kao treba ići polako, se odricati da ne bi došlo do... Zapravo se treba odricati onako kako ti učitelj kaže. Ako je to za tebe brzo, onda je brzo. Za tvoju sestru može biti polako možda, ali to će učitelj reći ne ti. Naprimjer, najbrži metod da se tebe ostavi, recimo cigareta, mesa ili alkohola, je da polako se ide, 6 mjeseci i onda si gotova. Za tvoju sestru, tvoju prijateljicu, odmah isti dan. Ali ako obrnemo proces, niti jedna, niti druga će se ostaviti tih navika, zato što je, znači, koji je najbrži način, to će učitelj znati, ne mi. Da, to ti ne. Znači, najbrži način je onaj koji učitelj kaže, ne onaj koji mi mislimo da je. Neka će taj način, znači, 10 godina raditi neku jednu stvar da bi mogli napredovati. Ali šta je 10 godina, šta je jedan život? Nije ništa, ne znači stvarno ništa. Da, trebamo čim prije izaći sa početničkog nivoa, ali to je najnesigurniji nivo i sa tog nivoa najlakše padamo nazad u ono što smo bili. Zato nam treba druženje, intenzivno, to znači da, kad kažem intenzivno, to znači da skoro pa isključivo, da se družimo sa ljudima koji su na duhovnom nivou. Da izbjegavamo koliko možemo, znači na poslu si recimo moraš se družiti s drugim ljudima, to je okej, ali da tražimo društvo materijalista, to bi trebali izbjegavati. Možda je tvoj muž materijalista, ok, ne možeš njega izbjeći, možda je tvoja najbolja frendica materijalista, ne možeš nju samo tako izbjeći, ali ono što možeš izbjeći bi trebalo izbjegavati. I zašto? Da što prije napreduješ. Da se izvodiš iz tog riskantnog i neugodne pozicije kao glista kad prelazi stonoga sa jednog lista na drugi, ona neće skočiti, nego će se prvo uhvatiti ovog jednog lista i onda... Ali opet mu treba neko vrijeme da se nikne od navika. Je, neko vrijeme, ali koje vrijeme? Kako ti znaš, na primjer, da tebi treba 1 noć, da se odvikneš nečega ili 500 noći, dana? Ne znaš, vidiš. Tako da, tu treba imati vjeru u učitelja. To je prva preliminarna vjera je da učitelj zna bolje za mene nego što ja znam za sebe. Kako učitelj zna bolje? Zbog toga što je učitelj već prošao taj nivo, trenirao je masu ljudi na tom nivou, znači prošao je sam, vidio je druge ljude kako prolaze to i doživio je samospoznaju, znači učitelj zna i tekako. On je jednostavno majstor, kao majstor u bilo čemu u materijalnom svijetu. Kao na primjer kad dovedeš auto kod mehaničara i on otvori motor i odmah vidi hrpu stvari koje ti i ja, ono nema šanse da bi primijetili, ne vidimo nikakvu razliku između ovog i onoga, on vidi zato što ih je vidio tisuće i tisuće i tisuće. Svaki je posebno. Ko, učitelj? Svaki čovjek je posebno, kako on može generalizirati kome. Može zbog toga što ono što nije posebno je naš materijalni život. Naš materijalni život je špranca. To je praktički svako sličan život živi. Karmičke reakcije su, zakoni u materijalnom svijetu su za svakog isti. Dogodi je neko na lažnom egu, zapravo je ko robot i možeš ga pročitati u roku od 3 minute. Ali ima drugčiji karakter? Nema. U materijalnom svijetu svi imamo iste karaktere. To je zanimljivo. Materialističke, sebične, egocentrične. To je narcisoidno, to je uvijek jedno te isto. Dobro, ali imamo drugčije karakteristike? Nemamo drugčije karakteristike. Imamo iste karakteristike, svako misli na sebe, za sebe i o sebi. Tu nema nikakvih drugih karakteristika. Duhovni učitelj kad gleda početnika u duhovnom životu, on ne obraća pažnju na to koje ti motore voliš, koju boju voliš, kakvu glazbu slušaš, nego da li si sebična, misliš na sebe ili misliš na druge. Ja, zapravo gledala svom tijelu u izgledu, znači ako veliku po veliki krevet, tako na taj način si... Kako? Nisam te razumio. Koje je pitanje? Kaj složi pitanje pa onda kaže. Znači, učitelj naravno vidi da smo mi svi različiti, ali on različitost vidi u duši, ne u tijelu. Tijela su zapravo vrlo slična, zato je vrlo lako davati ovo znanje, vrlo je zapravo lako pomoći drugim ljudima. Naprimjer, kako ja mogu, kad meni dolaze ljudi na terapije redovno, kako ja mogu u roku od par minuta procijeniti šta osobi treba? Zato što osoba ne mora ni doći kod mene. Svakome treba jedno te isto. U materijalnom svijetu smo svi u istoj banani, svi imamo istu karmu, da tako kažemo. To što je tebi malo kovrđava kosa i crvena, a meni je crna i nije kovrđava, to su nebitne razlike. Znači, materijalne razlike, ove koje mi vidimo, su nebitne razlike. Ti više voliš zelenjavu, ovaj više voli krompir, ona više voli pšenicu. To je proces drugačiji, zato imaš jednu guru i 100 učenika, neće bi sve bilo guru. Nije proces drugačiji, Sandra. Proces je u potpunosti isti, nego je način prilaženja procesu je drugačiji. To je sve. Ali učitelj ne može imati drugačiji proces. Inače nije znanost. Inače je špekulacija, tebi jedno, ovome drugo, svakome je isto. Ako je to tako lako, onda bi sve bili gurli. Čekaj, kako misliš da je to lako? Ne, to je tako lako, to je proces. Ali ja nisam rekao da je lako, nego da je jednostavno, da se lako može vidjeti. Ono što nije lako je nagovoriti učitelja, nagovoriti učenika da se promijeni. Učitelju je jasno što učenik treba napraviti, nego učeniku nije. Ono što je teško je probiti kroz omotače učenika koji je na egu i misli da je poseban. Meni treba posebno znanje, ja imam posebne probleme. A nemamo. Imamo iste probleme kao i svi drugi. Imamo 4 osnovna problema. Rođenje, starost, bolest i smrt. Mi drugih problema u ovom materijalnom svijetu nemamo. A ako misliš da imamo, ne razmišljaš na duhovnom nivou, nego si koncentrirana na te materijalne. Osoba koja vidi velike razlike na materijalnom nivou ima materialistički pogled na svijet. Osoba koja ne vidi velike razlike na materijalnom nivou ima duhovni pogled na svijet i tek takva osoba može pomagati materialistima, zato što ne vidi velike razlike između njih. Kada bi svaka osoba bila totalno različita, niti jedan učitelj ne bi mogao imati više od jednog učenika. Samo bi se jednom učeniku mogao posvetiti dok on njega skuži, dok on do kraja života iskroji metod za njega. Nisam mislila da smo različni na to, nego sam mislila samo da je za svakoga proces drugačiji, ne može učitelj sve generalno svima isto. Ali to što si ti sad rekla je generalno isto. To što si ti sada rekla je generalno isto. Ne može svaki učitelj generalno isto, to je pregeneralno govoreći. Učitelj može... Recimo, ako učitelj ima 100 učenika, naći će sigurno 50 njih koji kompletno isti proces slijede. Kompletno isti. Ja znam kad sam živio u ašramu, ja sam živio sa njih 30-40, još je bilo... Znači, znao sam najmanje jedno 150 ašramlija koji su živjeli. I svi su prolazili kroz isti proces. Različite kompletne osobe. Neko je došao iz rock'n'roll milija, neko je došao iz šminkerskog milija, techno milija. Svi su prolazili kroz iste faze. Iste faze. Na što je jedino različito? Odnos prema Bogu. Kad se osoba razvije duhovno, tek onda postajemo različiti. Do tada smo kompletno isti. Možda sam krivo shvatio. Ja sam mislila nekom može odmah prestati jesti meso, nekom je treba 5 godina. Kužiš? Na to sam... Ali jedan i drugi moraju ostaviti meso. Ali to, znači, proces je isti, ali vidiš koliko nekome treba da ostavi meso, ne radi razliku. Vremenski period nije razlika, kužiš, zato sam ti ja to rekao, nema razlike. Njoj treba 10 godina da ostavi meso, ali će konačno ostaviti meso, što ga je proces isti, ostavljanje od mesa, na primjer, jel? Isti je proces. To nije ono, za tebe, ti možeš jesti meso. Ti ne možeš, ti možeš piti alkohol, kakav je to učitelj? Pravi uvedski učitelj će reći, niko, ako vi želite biti moji učenici, na primjer, da sam ja guru, da vi želite biti moji učenici, svima bi bio isti proces. I ti moraš se ujutro ustati rano, i ti se moraš ustati rano, i ti moraš prestati jesti meso i piti alkohol i tako dalje, i ti moraš mantrati, i tako dalje. Na primjer, ali on recimo ne može raditi, on ne može mantrati sjedeći, on mora mantrati hodajući. E, to su nebitne razlike. To su razlike koje se ne smatraju razlikama, zato što bez obzira da li on mantra stojeći, hodajući ili sjedeći, doći će do istog rezultata ako pravilno mantra. To su generalno nebitne, ali su te osobe bitne. Sorry, radi su o principima, tako, mimo osnovnim temama. To je osobi su bitne, ali učitelji nisu bitne. Ali to ne ulazi u raspravu, ne znam zašto postavljaš takva pitanja. Postavljaš pitanje koje zapravo nema nikakvu vrijednost. Te razlike o kojima ti govoriš nemaju vrijednosti. A možda nekome ovdje imaju. Ali učitelju nemaju. To nije bitno što nama imaju. Mi dođemo se promijeniti. Ono što je nama bitno, recimo, ja sad priđem učitelju i kažem, a znaš, meni je Madonna jako važna u životu. I Pet Shop Boys i ne znam. On će reći, to ne igra nikakvu ulogu u duhovnom životu i stoga. Ili on može reći, znaš, ja ti baš ne slušam indijsku glazbu, ja slušam tehno glazbu. On će reći, to nema veze ni sa čim. Ali znaš, ja sam različit od tebe. Ne, to nije razlika. Znaš ko vidi tu razliku? Razliku vidi osoba koja je na početnom nivou tek. Osoba koja je na uzvišenom nivou ne vidi razliku. Tako da, ti si dobro postavila pitanje i ja mislim da sam ti ja dobro odgovorio. Ti samo sad trebaš prihvatiti tu ideju da nismo stvarno različiti dok osmo na materijalnom nivou. Svi dobijemo iste instrukcije, učite svi mogeni, kaže isto, ali osoba drugačije svaka preživljava taj proces. Je, ali to nije razlika. Vidiš, to nije nešto što je razlika. Materijalni nivo je, ali neko će se platiti. Ali taj materijalni nivo nije bitan za duhovni razvoj, kojiš, on se mora promijeniti. Naprimjer, tebi je teško se ujutro ustajati, meni se ujutro nije teško ustajati. Ta razlika ne radi nikakvu ulogu u duhovnom životu. Prije ili kasnije će i tebi biti ok se ustajati ujutro. Znaš, doćeš do nivoa kada ti ustajanje ujutro više nije problem. Ja znam ljude koji su u duhovnom životu, ujutro se ustati, koma, nisu mogli sebe zamisliti da će to cijeli život raditi. I onda, znaš, on može prići, takvi bi znali prići duhovnom učitelju, jel može nešto drugo za mene? Ja sam drugčiji. Ovaj bi mu se smio. Ne, i za tebe isto. A to kad ćeš ti doći do nivoa da se možeš ujutro ustajati sa zadovoljstvom kao ovaj moj drugi učenik kojim je to lakše, kao što ti kažeš, ili drugčiji. A to je nebitno. Bitno je da se trudiš da dođeš do tog nivoa. Znači, ta razlika se ne uzima u obzir. Ima ljudi koji imaju malo slabiji um i teže im je mantrati, ali to ne znači da će mu učitelj reći ti ne moraš mantrati. I ti moraš mantrati. Ali ja sam drugčiji, nema veze što jesi. Vidiš, te se razlike ne uzimaju toliko u obzir. Uzimaju se u obzir u smislu da neće učitelj forsirati ništa, kao i što ne može forsirati. On će, recimo, reći, u jogi je pravi položaj, evo, ako hoćete biti jogi, stanite ovako u ovaj položaj. Evo, jedno ovdje na bedru i ovdje. Vjerojatno 90% vas ne može ovo ni približno napraviti. Ja sam ovo mogao napraviti prvi put kad su mi pokazali. Ja sam već to mogao napraviti. Znači, neko može reći, ti imaš predispozicije za jogu. Svako ovo može napraviti, samo treba vježbati. Ali treba svako to napraviti. To je ta poanta. Sad, ja govorim o jogi, no? Tako da, a to što svako ima različita tijela, nema veze. I promijeni ga, odnosno, idi kontra te svoje materijalne prirode. Jer inače, znaš, ako kažemo učitelju, ali ja sam različit, uzmi to u obzir, onda znači da je materijalno važnije od duhovnog. Da su materijalne razlike superiorne duhovnima, ali gleda, ja sam različit od tebe, ja sam žensko. Nema veze što si žensko, iza tebe je duhovni proces isti kao i za mene. To je jasno, nego je Iva spomenula... Ja znam da je tebi jasno, zato inače, Sandra, mi ovo namjerno radimo da bi vi čuli odgovor, mi se slažemo u svemu. Znači, ovo je izazov bio meni da vi čujete. Jer neki ljudi misle, ali ja sam drugčiji, šta je sa mnom? Zapravo, kad se govori... To su pitanja koje mnogi postavljaju. I sad ne možeš ti njemu reći, čuje stari, samo ti ajde. Neki ljudi su jednostavno patnji, moraš naći način na koji ćeš ga privući. Ali znaš što je zanimljivo? Na kraju ćeš vidjeti da jedini način koji stvarno funkcionira je isti način kao i za sve druge. Naprimjer, način na koji ćemo privući svakoga u duhovni život da budemo ljubazni. Ali nekome trebaš biti ljubazan 5 minuta i on je gotov, a nekome moraš biti ljubazan 5 godina da bi ta osoba bila privučena. Ali je ljubaznost svejedno princip, nekome će funkcionirati odmah, nekome malo kasnije. Po tome smo različiti, znači samo vremenski. Isti proces moramo prakticirati, ali vremenski ćemo različito ga prihvatiti, u različitim vremenskim intervalima ćemo imati rezultate. Tako će neko doživjeti samospoznan nakon 20 života, neko nakon 20 godina. Ali će isti proces morati prakticirati. Isti proces. Ja? Isti proces. Tako da, jer je esencijalno da dođemo na nivo vrline. Bez obzira kako tijelo imaš, kakav um imaš, moraš doći do nivoa vrline. A to znači za tebe isti proces kao i za druge. Samo što će tebi možda teže ići, jer će ti ići lakše, će ti trebati više vremena. Nema veze, ali proces je isti. Učitelj nikad ne kaže, sad mantraj i u roku 3 minute doživi samospoznaju. Pravi učitelj to nikad neće reći. Ali će neki učenik doživjeti u roku od 3 minute, a neki neće ni za 3 života. Onda ovaj koji nije doživio ni za 3 života može reći, meni si trebao drugi metod dati. Ne, isti metod. Isti metod, samo zbog materijalnih razlika koje postoje, znači karma nas uvjetuje da smo različiti svi, ti si žena, ja sam muško, ti imaš jedne potrebe, ja druge. No međutim, materijalne razlike ne uvjetuju duhovni proces. Duhovni proces uvjetuje materijalne razlike jer je superioran tome. Kada bi materijalna razlika uvjetovala duhovnost, na primjer da ti kažeš ja sam žena, ja ne mogu mantrati, ili ja sam žena, ja se ne mogu ujutro ustati, onda bi značilo da je činjenica da si žena iznad činjenice da si duša. A činjenica da si duša je iznad svake materijalne činjenice i superiorna je tome. I stoga ako mi prakticiramo ono što je dobro za dušu, bez obzira kakvi smo, u kakvim smo tijelima i materijalnim situacijama, imat će isti efekt na svakog od nas. Hoće, prije ili kasnije. I to je ono u što ja osobno imam ogromnu vjeru, jer sam to vidio i probao. I znam, kao što si ti postavila pitanje, ona je to postavila pitanje, uglavnom ljudi nemaju vjeru u to. I ne znaju da je to tako, i sumnjaju u to. I misle, ja to ne mogu, ti to možeš, jer si ti imaš te predispozicije, ja to ne mogu, ali ako je tebi, ti imaš mršavo tijelo, ja sam debel, ja ne mogu to što ti... Ne možeš sad odmah i ne možeš točno ovako kao ja, ali moraš doći do toga. Moramo svi doći do toga. Ako je rečeno da svako od nas treba se potpuno predati Bogu, mišlju, riječima i djelom, nigdje tu nije određeno kada to treba biti, na koji način i tako dalje. Znači, ali do tog treba doći. Kako ćemo do tog doći? Sve ovisi o tome. Zato će se reći, recimo, za ženu je najbolje da prakticira ovaj proces da dođe do čiste ljubavi prema Bogu, za muškarca ovaj proces da dođe do čiste ljubavi prema Bogu. Ali dolazak do čiste ljubavi prema Bogu mora doći jedan i drugi. Tu nema kompromisa. Znači, jedan i drugi moramo doći do istih rezultata. Pa dobro, ako govorimo da, mislim, ako prihvaćamo inkarnacije i ako kažeš da možeš to i za 5 života napraviti, onda ti se to sviđa, malo si žensko, malo si muško, malo si ovo, malo ono, tako? Da, to se stalno mijenja. Prema tome, to je kolebljivost ogromna na dulje pruge. Da. Kako miš kolebljivost? Pa mislim, imaš razne, ajmo reći, uloge, karme, ne? Da. A nisi uspio u jednoj karmi napraviti nešto, nego ti se rasteglo jer si... Rasteglo se, da. To znači bilo koje materijalni uvjeti da su prisutni, to ne uvjetuje duhovni proces. U sljedećem životu ćeš biti žena, no međutim svejedno trebaš dolaziti na predavanja, imati učitelja, možda ćeš živjeti u Indiji, možda u Japanu, isti te proces čeka. Samo ono što mene najviše muči tu je kad su i kako su nastali ti učitelji. Kako su nastali učitelji? Pa da. Ti kažeš da moramo imati učitelje, jel? Da. Moraš naći učitelje, tako dalje, dobro. Kako su nastali učitelji našli učitelje, mislim. Aha. Učenička nasljeđe, to je, dakle. Zato što je prvi učitelj Bog, to je ono što trebamo shvatiti. Znači, prvi učitelj je Bog i Bog je dao duhovno znanje dalje. Duši koju je dao, ta duša dala sljedećoj i sljedećoj. To je mistična priča, ali kao... Da. Fizička priča, sad mi govorimo o fizičkim učiteljima, gurujima i tako dalje. Sad oni su imali svoje učitelje, Gdje je to počelo priča? Vidimo se. Negdje je to nekako počelo. Je, od Boga je počelo. Ne, to znam. Ali nema druge priče, inače nisu učitelji ako nije došlo. U nekom momentu su valjda neki likovi shvatili da bi mogli biti učitelji, pa su počeli učiti drugi. Ne, u ovom učeničkom nasljeđu ne. Bez da te učitelj da dozvoli da budeš učitelj, ne možeš biti učitelj. Ja vas pozdravljam. Je, sve je okej, vidimo se. Ćao. Sad znaš gdje smo pa možeš doći svaki dan. Ćao. Da, mislim, nije niko verificirao, verificirao, znači, koji su učitelje, znači, blagoslovili da su učitelji, jel? Znači, nekako se taj krug gubi u natraga. Nisam baš siguran kako se gubi, na koji način. Pa tako, gledaj, kaži da je Bog to sve, dobro, Bog to je jedna, temelj svega, pa onda se tu ne može govoriti o nekom početku lako, iz ovog sadašnjeg momenta. Da, ti na primjer možeš provjeriti ko je moj učitelj, ti možeš vidjeti ko od mene podučava, samo malo strpljenja. Znači ti možeš provjeriti ko mene podučava i možeš tu osobu koja mene podučava pitati ko je njegov učitelj. I onda pitati ga ko je njegov učitelj bio i that's it, ne možeš dalje od toga ni doći, možeš samo onda ići na povjerenje. Povjerenje se posebno stječe kad ti vidiš da osoba koja je učitelj i koja tvrdi da ima svog učitelja i da je on imao svog učitelja, znanje koje ti daje ti pomaže u životu. Onda to reafirmira to vjerovanje da čuj, ne može mi čovjek dati nešto ovako kvalitetno da je sam izmislio. Znaš, prije ili kasnije će to doći do slijepe ulice i ono što šljaka njemu ili ovom učeniku neće šljakat meni. Naš prije, kasnije ćemo doći do relativne filozofije koja šljaka sada, ali neće za 10 godina. Ili je funkcionirala prije 200 godina, ali ne više sada. Ili funkcionira ženama, ali ne muškarcima. Ili funkcionira onima koji imaju novaca, ali ne funkcionira onima koji nemaju. Ili funkcionira onima koji imaju ruke i noge i oči i jezika, ali ne onima koji su bolesni i invalidi. Tako prije ili kasnije će se nešto što nije autorizirano od samog Boga, znači apsolutno, savršeno znanje, prije ili kasnije će se pokazati. To ne može milenijumima trajati bez da jasno i glasno pokaže svoj deficit. Tako da je to jedan od stvari, to je opet vjera, to je opet ezoterično, naravno, ali kad ti gledaš svoj kratki život, ti moraš shvatiti ograničenja da ti možeš provjeriti samo ono što je živo trenutno u tvom životu. I čak ja, recimo, svog učitelja dođem i pitam, ti si isto imao učitelja, on će reći da i pokaže mu sliku, ali ja nisam bio prisutan tada, ja moram tome vjerovati. Znači, zašto bi me osobama lagala da ima učitelja, kad mu se više isplati lagati, da je on sam učitelj. To mu se više isplati lagati u smislu, stekao bi veću popularnost, wow, to je tebi direktno Bog dao, jer to je tebi samo iz dupeta došlo, znaš, u glavu, ti si neka posebna osoba, ne? A ako on kaže, ne, ja sam zapravo budala, meni je učitelj, meni sve daje i sve mi je dao, ja zapravo nemam blage veze, onda ti vidiš, aha, to je neka druga priča, ta osoba nema neke koristi da na taj način govori o sebi, ali inferiorno u odnosu na svog učitelja. Moj učitelj mi je sve dao, ja nemam blage veze o ničemu, da nema njega ja ne bi postojao. Tako kad vidiš tako nešto, vidiš predanost. Ko će biti predan nekome ko ne postoji, razumiješ, na taj način. Znači imaju učitelja, a taj učitelj je imao svog učitelja i ne, ja nisam vidio ništa pravopada, iako je on napustio tijelo dok se, kako sam imao, 3-4 godine, ali ja ga nisam vidio, ali ja vjerujem da je on postoja i da je on učitelj svih ovih učitelja koji su sada tu i da je on imao svog učitelja i na taj način je o njemu pričao. I ne samo to, nego ja mogu vidjeti po knjigama Šila Prabhupada, ja mogu usporediti sa tim i njegovim učiteljem Bhaktisiddhanta Sarasvati i vidim da to je to, on je samo prenio njegovu poruku na ovaj način. I onda uzmem njegove knjige i vidim knjige od njegovog učitelja, da, to je ta ista poruka i onda vidim, gleda, to se slijedi. A koliko ja to mogu daleko ići u provjeravanju, a koliko hoćeš studirati, uzmi sve te knjige od svih tih učitelja iz prošlosti i ako vjeruješ da je to on napisao, a i to može biti upitno, čak kako da ja znam da je ovo tvoj učitelj napisao, ti slijediš, a ne možeš dati. Možeš dati samo po tome da li to funkcionira i ako funkcionira, vjera mora biti tu, da to onda najvjerojatnije dolazi od Boga. Ali ja isto imam malo rezervaciju, znaš. Ako mi neko pokaže da ovo nije istina, ja ću biti spreman to prihvatiti i još ako mi pokaže da ima nešto što je bolja istina, ja sam spreman korak naprijed. Ja želim Boga, ja nisam zainteresiran da pripadam nekom posebnom učeničkom nasljeđu ovdje ili nekom duhovnom pravcu. To je sve materijalni svijet. U duhovnom svijetu nema duhovnih pravaca. A zašto se onda vode ratovi oko tih? Molim? Oko tih pravaca. Oko kojih pravaca se vode ratovi? Pa to da to nije važno, pa to ispada da je najvažno. Ne, oko toga se ne vode ratovi. Ratovi se vode zbog žena, novaca, ratovi se vode zbog posjedovanja zemlje, nikad se ne vode zbog duhovnih principa. Nikad se još ratovi zbog duhovnosti. A u duhovnosti isto nije rat oko duhovnih principa, nego oko lažnog ega. Nikad se bakter neće stvarno, odnosno duhovnjaci, svađati, ratovati, barem na tom verbalnom nivou, osim oko svojih vlastitih koncepcija, materijalnih koncepcija. Ali ja mislim da je to to, ali to nije apsolutno istina to što ti misliš, nego ono što piše u svetim spisima. Tako da, a isto tako druga stvar, u materijalnom svijetu mi smo svi došli ovdje igrati ulogu Boga. I kad svi igramo ulogu Boga, odnosno gospodara, prirodno je da ćemo onda doći do sukoba, tako da je sukob u materijalnom svijetu neizbježan. Praktički dio prirode, kao što je niska temperatura, dio zime, tako da u materijalnom svijetu je bespredmetno pitati zašto se iko svađa. To je prirodno, to tako praktički mora biti, svađanje je normalna stvar. Iako je bolno vidjeti da se to i u duhovnim pravcima radi, ali to je materijalni svijet, jednostavno mora biti tako. I mi moramo to očekivati da neće biti drugčije nikada u materijalnom svijetu, da nikad neće biti apsolutnog slaganja. Materijalni svijet je svijet u kojem svako vuče na svoju stranu, svako vuče vodu na svojoj mlini, onda je normalno da dođe do sukoba. Kada dvoje ljudi imaju potpuno isti cilj, onda je nemoguće stvoriti sukob. Ali to je teško naći, dvoje ljudi koji imaju kompletno isti cilj. teško naći materijalno svijetu. Mi smo svi motivirani za sebe. A ako ja želim, na primjer, Krišnu, i ti želiš Krišnu, onda imamo isti cilj. Ali ako ja želim biti sretan i ti želiš biti sretan, onda imamo totalno oprečne ciljeve. Ako ja želim Krišnu, drugi je na Isusa? Pa to je ista priča. To bi trebala biti ista priča, da. Da, trebala bi biti. Sa ovisi šta on misli da je Isus, znaš i tako da. Uvijek je razlika u našoj percepciji. Uvijek je razlika koja dovodi do sukoba u našoj vlastitoj percepciji. Naš križ je bolji nego njihov. Reci, Soltan. Deduktivni sistem promatranja Vede, znači u nekim stvarima Vede mi znamo u našem životu, u životnom roku možemo znanstveno, ponašaju se znanstveno, a neke stvari ne može, fali poverenje, onda koja je razlika tamo, zašto ne postane to dogma eventualno? Neke stvari koje ne možemo sami dokazati, moramo ih slijediti, ne moramo ih slijediti. Zapravo u duhovnom životu se kaže ne moraš slijediti ništa u što nisi uvjeren da je istina. I nećeš slijediti. Ako ti, recimo, mantraš svoje krugove, je li tako? Zašto? Jer si uvjeren da ti oni pomažu. I da je to dobar pravac. Kad ne bi bio siguran, ne bi mantrao, vjerujem. Ne bi mantrao, jednostavno bi razmišljao. Ne bi bio siguran. Znači, to uvjerenje ti daje snagu da nešto radiš. Znači, to dogma, to je zapravo jedan subjektivna stvar. Šta ja nametnem sebi u moje uvjerenje unatoč da to je zapravo podsvjesno, zapravo ne vjerujem ili to je postala dogma. Dogma je, dogmatsko vjerovanje je zapravo kukavičluk na strani onoga ko prakticira duhovni život. Ljenost i kukavičluk. Strah mi se izložiti novim situacijama i ne da mi se. I tu onda nema duhovnog napretka, zato je dogma tu da ostaviš sliku o sebi, imidž o sebi, kao da si duhovno napredan, a u stvari nisi ništa napravio. Kao, na primjer, posudiš od svog prijatelja koji ima novce, posudiš od njega njegov BMW, njegovo odijelo i sve, i pojaviš se u gradu, samo da bi stvorio sliku o sebi da si bogat, da bi ljudi mislili da si bogat, a stvari nisi. Nema nikakve supstance u tebi, ne? To je sve posuđeno. Tako, dogma je zapravo posuđena vjera. Ti vjeruješ zato što neko drugi vjeruje. Zašto? Zato što je tako lakše. Imati svoju vjeru znači ići dokazivati, ići ući u to, pokazati to sebi samom. Znači, onda više nije slijepo vjerovanje. Tako da je dogmatsko vjerovanje za onoga koji je ljen. A toga ima u svakoj religiji, toga imaju ove isto prakse. Znači, ima ljudi. Ovo vremena, jer ako ponašamo se kao današnja mladež, recimo, odbaciti sve i napraviti nove temelje. Te temelje su sigurno krive na koje one trenutno grade na ništa. To je današnja nekako ideologija, mislim, u tineđerima. Mi nemamo vremena, mi moramo prihvatiti neki sustav vjerovanja, ali kako da izbjegnemo da to postane u nama dogma. Da mi to dogmatično vjerujemo, ispitamo sve ove ideje, je li Vjasadeva, je li Bog je zapravo izvor sveta. Onda ideš dedukcijom, ako je ovo i ovo istina, onda mora da je ovo i ovo isto tako istina. Ako ovo, onda ovo. If then, to ti je ta isto kompjuterska logika, if then. Vrlo jednostavna logika, znači ako, onda. Naprimjer, ako su mi Vede savjetovali da se ostavim mesa i ovih ostalih stvari, i onda sam dobio rezultate da sam zdraviji, da se bolje osjećam, imam više energije, bolje se osjećam, ono, sretniji sam. Ako su mi Vede rekli da se ujutro rano ustajem, da ću se bolje osjećati, sve to skupa i da ću biti uspješniji u životu, ja to napravim i to se događa, onda slijedi da ako to radim cijeli život, znači nešto što ne mogu sad dokazati, nek tek kad mi cijeli život prođe, znači ako sad godinu dana to radim i život mi je bolji, slijedi zaključak i moja vjera da ako to radim cijeli život, da će biti samo bolje i bolje. Ali to je vjera. Ali ona je zasnovana na nekim dokazima. Znači zasnovana je na razumnom načinu razmišljanja i dokazivanja. Tako da u duhovnom životu, posebno u Vedama, ono što se traži od nas da prihvatimo kao vjeru nisu stvari koje uopće nismo dokazali, nego stvari koje smo dokazali preliminarno i onda na osnovu preliminarne vjere koje smo dokazali, prave vjere, znanstvene vjere, izgradimo onu neznanstvenu vjeru. Znači, na primjer, odabrao si učitelja i vjeruješ da je on uzvišen, da nije pao, ali nemaš dokaza da neće pasti za 10 godina. I što ga ideš mu vjerovati, ideš na taj rizik. I u duhovnom životu taj rizik je zapravo potrebno preuzeti. za sada izgleda da, kao na primjer, vi za sada vidite da ja pričam stvari koje su logične, ali ja mogu početi pričati gluposti i idiotarije u roku od 6 mjeseci. Ali ne možete vi to znati. Iz toga ćete se izložiti tom riziku da dolazite ovdje 6 mjeseci i ako ispadne da ja počnem pričati gluposti, ništa, prestaćete dolaziti. To je taj rizik. Znači, tako isto i ja slijedim učitelja dok god on pokazuje razloga da ga slijedim. A on može prestati to slijediti, a onda ga odbacujem. Znači, zapravo rizika za mene nema u principu. Rizika stvarno nema. Sve ono što se traži da slijedimo na osnovu vjere, zapravo ne zahtjeva nikakav rizik na našoj strani. Ne neki veliki rizik. Uvijek imaš ono korak nazad. Tako da, ne znam, ako imaš neki primjer šta je to što moramo dogmatski slijediti. Ja još do sada nisam ništa slijedio. Ako neko traži od mene, recimo mojih braća po Bogu, duhovnjaka, kažu mi kako mi trebalo bi to i to, a ja kažem čuj, nisam baš siguran to, da mi neki dokaz. A pa ne mogu ti dati nikakav dokaz, moraš to slijediti. Ma kako, nema šanse. I većina bakta jesu takvi, posebno bakte koji su napredni zbog toga što su odbacivali dogmu što je više moguće i prihvaćali na slijepo što je manje moguće. Što manje moguće. Znači, ako ja prihvatim da me ti recimo doma odvezeš sa autom, ja slijepo vjerujem da si ti dobar vozač, ali nije stvarno slijepa vjera, jer da si loš vozač ne bi vas dvoje sad živi bili. Ili bi mi ona rekla, joj, ne možeš s njim voziti, on ti je luđak, on svaki dan se zabijemo negdje. Ali onda bi to bilo jasno, razumiješ? Ali ako nije, ne može biti slijepa vjera, jer imam povjerenje na osnovu nekih dokaza. Tako, neke dokaze možeš imati, ali ne možeš imati sve dokaze. Ja ne mogu imati dokaze da se baš večeras nećeš sa mnom slupati. To prihvaćam to i čak i ako se slupaš, ja neću misliti joj nisam trebao, nego tako se dogodilo. Ja, nije to pravilo neko. A drugo pitanje povezuje s tim što malo ste dobro komentirali. Meni se čini da to je zapravo, ako mi imamo samo na materijalnoj razini smo isti, a to je, ja mislim, impersonalistička teorija, impersonalistički zapravo dokaz da naša različitost, naša osobnost zapravo iluzija, naša duša je ista i svi smo mi jedan, i svi smo mi... Ne, materijalna tijela su jedna. Materijalna tijela su ista, materijalna energija je impersonalna, duhovna energija je personalna, to je zapravo suprotno od toga što si ti rekao. Baš reći da je materija sve jedno, a da duhovno nije svejedno, je personalistička filozofija. Reći obrnuto je bila impersonalistička filozofija. Da tijela imaju personalnost, to nije istina. Da tijela imaju različitost, to nije istina. Materijalna energija je inertna. Ona nema svoju osobnost i različitost. Različitost formi je samo iluzija. Kao što je jedinstvo duhovnosti samo iluzija. Duhovnost znači zapravo različitost. Materija znači jedno te isto uvijek. 5 elementa, 8 materijalnih elementa i cijelo vrijeme se kuha juha koja je uvijek jedno te isto. Ali kad kažemo Bog osoba, a mi smo osoba, kako mi možemo znati da naše duše je osobna? Kako naše duše su različite? Po tome što znaš da tijelo nije. Jer mi doživljamo različitost, jer mislimo to je zato što imamo tijelo. Ali, na primjer, ako bi ti ja osjekao tvoje ruke i tvoje noge, ti bi ostao ista osoba. Znači, tijelo ne radi nikakvu razliku. Znači, nije tijelo ono što čini našu osobnost, jer se tvoja osobnost ne mijenja kako se mijenja tijelo. To znači, moja osobnost nije vezana za tijelo. To znači, moja osobnost nije tjelesna. Kužiš? To je ta dedukcija, indukcija, kako god hoćeš. Znači, ako bi se moje tijelo osakatilo praktički više od 50%, da li bi se 50% moje osobnosti obrisalo? Ne bi, ostalo bi kompletno isto. To znači, moja osobnost nije vezana za tijelo. Okay? Po tome možeš vidjeti na taj način da je ovo duhovno, ovo materijalno. Tako da, a moja osobnost je individualna, ja sam poseban kao osoba, stoga nisi poseban kao tijelo. I to nije lažni ego? Kojo? Ne, bi reći ja sam poseban kao osoba, kao duša, to je pravi ego. To je onda govoriš istinu sve. Ne govori to lažni ego? Molim? Ne govori to lažni ego? Ne. Lažni ego će reći za tijelo, ja sam kao tijelo, ja sam kao muškarac, nema muškarca kao što sam ja. Ima ih milijarde. Ali određi lažni ego i onda ne kaže osoba da evo ja sam sposoban. Kako? Ako odrežeš lažni ego i onda kaže duša da ja sam posebna. Razlog zašto lažni ego može nešto reći, zato što duša s njim upravlja. Duša zapravo govori, a lažni ego je kao marioneta, kao ona čarapa koju navučeš na ruke, pa izgleda kao lutka. Zapravo je ruka unutra koja se miče, a čarapa sama preslači tu ruku i onda se ruka ne vidi kao kontrolor čarape. Razumiješ? I onda izgleda kao da čarapa je otvara usta i to ne. Čarapa je inertna skroz, nju skini i dalje je ruka tu. Razumiješ? I dalje je ruka tu. Makni marionetu i lutkar je i dalje tu. On je i dalje tu kao živo biće. Tako isto makni tijelo, makni ego, duša je i dalje tu. Razlog zašto ego kaže ja sam poseban je zato što duša jest posebna. Zašto mi vjerujemo da smo ovo tijelo? Zato što mi jesmo tijelo, ali ne materijalno. Mi smo duhovno tijelo. Tako istina je, ono, vrla je tu blizu, znaš, ono što mi mislimo da jesmo u materijalnom svijetu, nije to daleko od istine. Nije daleko, ali nije istina. Znači, ti jesi tijelo, ali ne to tijelo. Razumiješ? Tako, ti jesi poseban, ali ne zbog tog tijela i uma. Kožiš, zbog tijela i uma smo svi jako, jako slični. Tu je taj impersonalizam dominantan. Zapravo, materija je kompletno ista. I zato mudrac jednakim očima vidi kravu, bramanu, slona, čovjeka, majmuna, psa. Po čemu, što on to vidi? On vidi da su tijela sva ista, da su to samo 8 materijalnih elemenata, zemlja, voda, vatra, zrak, eter, inteligencija i lažni ego. To svi imaju, to je samo sa... Koja je razlika između ovog oblaka i onog oblaka? Nikakva, stari moj. Taj privremeni oblik će vrlo brzo nestati. Oni se svi sastoje od istih čestica pare. Vodene pare. Tako isto je materijalna tijela, to je sve ista stvar. Zato je lako raditi terapije na ljudima, lako je terapeutu znati što je problem kod čovjeka ili kod svih nas na materijalnom nivou isti problem, lažni ego, krivo poistovjećivanje. Uvijek, svakome od nas, uvijek je isti scenarij, samo je sad pitanje kako osobi koja ne vjeruje da nema neke posebnosti kod njega, kako ga uvjeriti, ne, ti nisi poseban po tom što ti misliš da si poseban, nego si poseban po stvarima za koje uopće i ne znaš da postoje. Kužiš, mi jesmo osobe i jesmo posebni, jesmo unikatni, ali ništa od toga što mi mislimo da jesmo. Tu tek unikatnu posebnu osobu trebamo upoznati, trebamo razviti i tome služi nauka osamospoznanja. To je ona osobnost koju u stvari vozimo iz karma u karmu. Da, iz tijela u tijela, da, ta ista osobnost. Uvijek istina. To je da duhovno. Duhovno, da. A recimo, znači, impersonalisti su fokusirani na materijalnu stranu, a impersonalisti na duhovnu. Jesam dobro shvatio? Znači, impersonalisti su zapravo ostavili fokus na materijalnu priču. Impersonalisti... Temeljnih definicija. Impersonalisti zapravo, imaš ih više vrsta, znaš, ali impersonalistička filozofija kaže da je osobnost iluzija. Da mi zapravo nismo osobe. Da smo mi samo energija neka. Znači, on dijelić čestica neke energije, jedno sa svim. Da je osobnost iluzija, da je forma iluzija, da su odnosi iluzija. Osobnost nije materijalna priča, osobnost je bila onda ta duhovna priča. Da, duhovna priča, da. Oni su rasplinuli duhovnost, a ovdje kod personalista je duhovnost vis vitalis, to je glavna stvar. Da, glavna stvar. Osobnost u duhovnosti je glavna stvar. I odnos između dvije osobnosti je zapravo još važnije. Ne samo činjenica da sam ja osoba kao duša, nego da si i ti i da imamo razmjenu. To je ono u personalnosti. Razumijem, ali istovremeno su naše duše besmrtne. Da. A koliko tih duša... Koliko mjesta imamo sve za te duše? Klasično pitanje. Materijalni univerzum je neograničen, duhovni univerzum je neograničen. Duša u materijalnom svijetu ima neograničeno, duša u duhovnom svijetu ima neograničeno. U svakom momentu iz duhovnog svijeta u materijalnom svijetu dolazi neograničeni broj duša i u svakom momentu iz materijalnog svijeta u duhovni svijet se vraća neograničeni broj duša. Sve se zasniva na neograničenost. Kako se rađaju duše? Molim? Kako se rađaju duše? Pa jesi bio na onom predavanju kako smo došli na materijalni svijet. A to je duša besmrtna, mislim. Da, duša se ne rađa, ona se rađa samo u tijelu, ona se pojavljuje u tijelu, zato se ne zove rođenje, nego pojava, ne kaže se rođenje, nego kad se pojavio u ovom tijelu. To bi bilo pravno. Isto tako ne kaže se smrt, nego napuštanje tijela. Pojavljivanje u tijelu i napuštanje tijela. To je vedski izraz, samo što mi to... Mogu bi zamisliti kao da postoji neki eter, duhovni eter u kojem mi egzistiramo, beskonačno dugo u kojem smo mi svi različiti, kao neka mreža. Duhovni eter, zapravo je, kaže se, duhovni svemir je puno više različit od materijalnog svemira, a mi mislimo da je materijalni svijet jako raznolik, a zapravo je duhovni izvor sve raznolikosti. Ako u materijalnom svijetu postoji raznolikost, zamisli samo kakva je u duhovnom svijetu. To se uvijek tako gleda, materijalni svijet je samo loša kopija duhovnog, to je kao odraz vode, evo imamo sad ovdje mobitel, on je kao gledalo i sad ako stavimo ovako ruku ovdje, evo ga, točno se vidi moji prsti ovdje u odrazu, ali ako pokušam, i oni su isti, kompletno isti, ali ako pokušam dotaknuti, ništa. Totalna razlika između dodirivanja ovoga i dodirivanja mog prsta, ali izgleda kao da je tu, tako materijalni svijet izgleda kao duhovni svijet, ali mu nedostaje ta dimenzija, kao što ovdje nedostaje 3D dimenzija da mogu uhvatiti, tako u materijalnom svijetu nedostaje vječnost. Sve se stalno mijenja. Jer svaka duša pri pojavljivanju dobra, pa je onda zatrovana... Da, prva čista dolazi u materijalni svijet i prva pozicija u materijalnom svijetu, prvo rođenje u materijalnom svijetu je dobivamo položaj poluboga Brahme, stvoritelja univerzuma, ono ko Bog smo, dobivamo poziciju najbližu Bogu, najbližu, ono od Boga. Svako od nas, svaka duša, niti jedna duša ne dolazi direktno ovdje u Hrvatsku, rađa se u tijelu muškarca i žene, ne, mi postupno, naše prvo rođenje, mi smo kompletno svjesni da smo duša i da je tu Bog i da je ovo duhovni svijet i većina duša se nakon prvog rođenja vraća nazad u duhovni svijet. Ok, isprobao sam, hvala. Mi smo oni drugi, mi smo ono, a šta ima tamo dolje? A gledaj one planete tamo. Šta nam biti? Mislim, ako se usporedi onako pojednostavni, znači Bog je ocean, a mi smo kaplice. Znači, koliko je on različit ako svaka kaplica različita? Toliko je Bog unikatan da svaka kaplica, da bi ličila na njega, mora biti unikatna. Ali različita od druge kaplice i različita od Boga po tom pitanju da on nije ista osoba kao i ja, jer inače ne bi mogli imati razmjenu. Ako smo isti, onda nema razlike. Ali to je to. On je neograničeno unikatan i ja sam dobio jedan dio njegovog neograničene unikatnosti, što samo po sebi je skoro neograničeno unikatno. Ne skoro, nego jest. Kao što kaplica može imati drugačiji oblik, tako i mi imamo drugačije tijelo. Ko, šta? Kao što kaplica može imati... Vode, da, može, da, svaka svoja. Duhovno tijelo. Mi jesmo duhovno tijelo. Materijalno se ne odnosi na nas ništa. Ovo nismo mi ništa od ovoga. Kad govorimo samo o duhovnosti, kako je duša, da, duša ima svoj specifični oblik, svoju specifičnu formu, kao što mi imamo u materijalnom svijetu, samo što ona jest ta forma, nije da duša, da mi imamo dušu, mi jesmo duša, nije duša nešto što mi posjedujemo, nego duša jest mi, to je ono što jesmo mi. Tako da duša jest duhovno tijelo koje mi trenutno ne vidimo. I zato u materijalnom svijetu dobivamo tijela, jer je to najsličnija pozicija u duhovnom svijetu. Tako da možemo ovdje, znaš, funkcionirati na neki način. Zato se vezujemo za materijalni svijet, jer nas ovdje se podsjeća na duhovni svijet. Ili je duša sastavljena od križnjenih odlika. Kako? Ili je duša sastavljena od križnjenih odlika. Duša posjeduje Krišnine odlike, božanske odlike, da, posjeduje se. Svaka duša ima svoju osobnost, je li to specifična kombinacija Krišninih odlika? Da, specifična neka, pošto on ima neograničenu kombinaciju osobnosti, mi smo dobili jednu od tih. A po čemu je to određeno? Koju ćemo mi dobiti? Po čemu, Božja volja da tako kažemo. Zapravo, mi imamo sve karakteristike Krišne. Isto je, smo kvalitativno jednaki kao i on. Knjiga 64 odlike Krišne, to je ono best of, ako je on neograničen. Što, ako? Ako je on neograničen, ima neograničena odlika. Pitamo, 64 odlike Krišne. Samo neke odlike. Best of. Dakle, da mi na taj način, mi se ponašamo kao i Bog. Mi imamo kvalitete kao i Bog. Jedna od kvaliteta Boga je osobnost. Tako da ne možemo ono biti svi ko kopije, da svi se ponašamo ono ko programirani vojnici, ne. Baš zato što je Bog osoba, nije robot, svako od nas je isto tako unikatna osoba kao što je Bog. Što u isto vrijeme znači da nismo kao i Bog. I jesmo kao i Bog. Jel shvaćate što hoću reći? Nismo kopija Boga, ali ako je Bog unikatan, znači ne možeš ga kopirati stvarno. Možeš dobiti samo još jedan unikat. Koji je kao i Bog unikatan. Kad kažemo unikatan, nema opisa tu. Ne mogu te opisati kao osobu, pošto si unikatna. Razumiješ? Jedinstvena, nema tebe još jedne kao što si ti, što se tiče duše. Pa čak i u materijalnom svijetu isto te nema te koja ti jesi sada, jel? Ali posebno u duhovnom smislu nema takve kao što si ti, kao što nema Boga, kao što je Bog. Dobro, to je zanimljivo. Mislim, ja bih dao sad jednu sporedbu materijalno čisto sa kompjuterskim svijetom. Kompjuteri su hardware i software, ne? I ono što se može kopirati u smislu duše, beskonačno je software, on je uvijek isti, ali zapravo nisu isti fizički kompjuteri, znači ipak biti različito, jedan će malo više grijati, drugi malo manje, iako su oni identični malo brži, malo spori, a software će biti isti, ali opet neće se sve isto ponašati. To mi podsjeća na to, mislim. I isto ono što čini duše unikatnima, što mi imamo osobnu volju. Imamo osobnu volju i svaka od te volje je unikatna, imamo mogućnost osobnog odabira. To mi je jasno kasnije, ali nije jasno prvobitno. Nema prvobitno. Duša je vječna, ona postoji jednako dugo kao i Bog. Znači nema stvaranja, nema rađanja, nema kreiranja. Mi postojimo od uvijek i za uvijek. A kako to razumjeti? Sa ograničenim umom ne možemo. Tako da nekad, evo recimo ove stvari, možemo razumjeti da ne možemo razumjeti i zato treba prihvatiti na osnovu tog intelektualnog razumijevanja da ne možemo do kraja razumjeti, ali vidimo logiku. Kojiš vidiš logiku, ali je ne možeš u potpunosti strpati u glavu jer je neograničena. A naša glava je ograničena, bar ova materijalna. Ali to je stvarno onaj vis vitalis koji te samo gura. Da. To je to što glavno osjećamo. Ne znaš odkud, ali oni... Jer ovaj materijalni dio, taj problem bi radao neki put, stao. Samo još jedno pitanje, znači impersonalisti, Maharishi i TM Unified Field, je li to priča o impersonalizmu? To je čisti impersonalizam. Većina zapravo duhovnih pokreta u materijalnom svijetu su impersonalizam. A što je zapravo njihova motivacija onda u duhovnom životu? Jer danas govorimo impersonalisti, pa Majavadi, pa ne... ali ipak oni ulaže puno. Šta je njihova motivacija ako zapravo nemaju personalno? Njihova motivacija je zaustavljanje patnje. Tako da se stope sa Bogom. Da onda patnja prestaje jer nema... Odricanje i sve. Nema osobnosti, nema patnje. Nema svjesnosti, nema patnje. I impersonalizam i nihilizam su zapravo dvije iste stvari. Sve je jedno ili sve je ništa je zapravo matematički ista stvar. A to su u fizici zove termička smrt. Da. Znači sve jedno ili sve ništa je zapravo ista stvar. Budisti kažu ništavilo, impersonalisti kažu jedinstvo, zapravo jedno te isto, jedna te ista stvar. Nema odnosa. Sve se poništava zapravo. Jedan ili nula, ista stvar. I onda kad dovoljno razumijemo, onda se pojavimo učitelj. Šta kad? Kad smo dovoljno iskreni da razumijemo, onda se pojavlja učitelj. Učitelj će biti taj koji će nam dati razumijevanje. Mi prije učitelja smo tudumi prve klase. Što god da razumijemo je pogrešno. Tek kad učitelj nam dođe u naš život i kad razvijemo s njim dubok, intiman i povezan odnos, tek onda možemo razumijevati stvari. Do susreta učitelja mi isto moramo razumjeti. Do susreta učitelja moraš biti barem dovoljno zainteresirana za duhovni život da se on pojavi. To je ta poanta. A Bog će ti poslati nekoga koji će ti biti učitelj. Ako si ti iskrena, definitivno će ti poslati nekoga. Nema šanse da te drži u zraku, da si ti iskrena, a on ti ne šalje nikoga. Tako ako slušaš znanje koje je kvalitetno, to znači da si spremna ga čuti, da si već zaslužila da imaš učitelja. Da, jer to znači trebaš imati znanje, već znanje trebaš imati, ali znanje nije još garancija da... Spoznaje. Znanje nije spoznaja. Onda dođe jedan učitelj koji ti to samo posloži. Koji ti daje spoznaje, da. I onda možeš postati učitelj, vjerojatno. Da, kad imaš spoznaje možeš biti učitelj. A mi isto dobivamo tako učitelje u toku života, mislim, to može biti neko ko će ti reći jednu rečenicu... Da, imaš različite učitelje dok ne dođeš do glavnog učitelja. Kad dođeš do glavnog učitelja, to nije da onda ovi sporedni učitelji prestaju važiti, uvijek su oni to. Mislim, ti meni možeš biti učitelj, oni su meni isto učitelji, ali ja imam glavnog učitelja, to ne znači da... Ja imam glavnog učitelja, ne mogu mi govoriti ništa. Ja već imam neko ko mi govori. To bi bilo katastrofalno zapravo. Činjenica da imam glavnog učitelja će me ponukati, jer ako imaš glavnog učitelja, stvarno ako imaš ono inicirajućeg učitelja, onda ćeš vidjeti koliko ti on znači u životu. Onda ćeš htjeti zapravo imati učitelje stalno oko sebe, jer to je najvažnija stvar koju možeš imati, učitelja. Onda se ne moraš misliti toliko, ne, razumiješ, onda znaš da si ti učitelj uvijek sve da. To dobro. A? Pa ne moraš se, pa je, na početku je, ali što god na početku misliš je krivo. Stoga je bolje da se ne misliš puno na početku, nego ono, da slijediš. Kad nađemo učitelja, je to tek početak procesa, gdje je to još od samostalnosti? Da, tek učitelj je početak, ali ozbiljan početak. To nije onaj smotani početak, to je ozbiljan početak. Kako odeš u vojsku i obučeš uniformu i staviš oružje u ruke, to je početak, ali to je ozbiljan početak. Puno veći početak nego da samo imaš postere oružja po sobi svoje i da razmišljaš o njima. Kad si već ušla, još uvijek nisi vojnik, ali i jesi u isto vrijeme. Znači, sama činjenica da si obukla uniformu, da si u vojarni i da imaš oružje u rukama te čini vojnikom, ali nisi još ekspertni vojnik. To je dobra usporedba. I onda prođeš 5 bitaka i još uvijek nisi sigurno nisi dobar vojnik. Da. Dobro, moje pitanje. Zapravo, osoba koja je napredna na duhovnom putu nikad neće misliti da je napredna. Znači, kad ćeš znati da si napredna, ako misliš da si napredna, pala si. Tako, i zato imamo učitelja, jer kad imaš učitelja kroz sebe, nikad ti neće pasti na pamet da misliš da si napredan. Znači, on nikad da on nije napredan, pa ti si učenik. Dobro, jel ima još neko pitanje? Vi se možemo informirati u duhovnom svijetu, jer ja mislim da to svima nama malo napredan. U duhovnom svijetu? Ima smrdi maja, a ne znamo ništa. Najbolje informacije u duhovnom svijetu su Krišna izvor svojeg zadovoljstva, prvi i drugi dio, gdje se opisuju aktivnosti Krišne dok je bio prisutan u materijalnom svijetu, koje kompletno reflektiraju aktivnosti duhovnog svijeta. Tako da imamo to, imamo u Šrimad Bhagavatam isto. Šrimad Bhagavatam je literatura u kojoj ima dosta opisa Vajkunta i Goloke Vrindavana, znači to su duhovne planete i duhovni univerzumi, gdje su opisane aktivnosti. Molim? U svim pjevanjima, to bi trebalo... Možda možeš, ako čitaš engleski, otići i upisati Šrimad Bhagavatam, opisi duhovnog svijeta. I onda je možda neku kompilaciju napravio svega toga. Sigurno, učitelji rade razne knjige, a rade kompilaciju znanja. Zato sam ja napravio knjigu o samozdravljenju. Kad bi neko rekao gdje u Vedama ovo piše, ja ti mogu reći 1000 različitih mjesta, pa ti izvoli pa traži. Ali ja sam proveo 20 godina sakupljajući to sve na jedno mjesto, destilirajući to sve i onda servirajući ciljanoj publici. Tako se to radi. Znači su Vede. Ivan Antić. Da, odobrane djela. Meni tehnički Čekaj, djela, to sad hoćeš reći da smo mi ovdje samo sad trenutno zainteresirani. Niko nije ono na nikakvom stupnju samo spoznaje ili je? To ja ne mogu reći. To niko ne može ocijeniti. To tvoj duhovni učitelj može ocijeniti jednom ako ga imaš ili kad ga budeš imala. On će ti reći na kojem si ti imao. Niko od nas ne može reći. Ne, mene briga na kojem sam ja. Aha, ali ovo što ti pitaš je da. Svako od nas je zapravo, kogod ovdje sluša predavanja ili slična predavanja, je zapravo već duhovno napredan, već je u prošlom životu najvjerojatnije dobio učitelja. Inače ne bi bio zainteresiran ovdje sjediti sad već 2 sata i slušati ovo. Moraš imati ukus za te stvari. Inače, ja znam neke ljude koji kad ih neko dovuče na moj seminar, a nisu htjeli doći, ali radi nekoga, 15-20 minuta i briše van. A ako nije bio zainteresiran, neki, većina ljudi onda postanu zainteresirani, se ja potrudim to reći na taj način, ali neko ko je došao preko volje će i otići van, ove teme će mu smetati. Dakle, ipak smo se malo samo spoznali. Kako ne? Ne bi mogla slušati o ovome i da ti je to zanimljivo da nemaš već neki nivo samospoznaje, ono debelo izraženo sebi. Ali, za tvoje dobro, nemoj previše jahat na tome. Ne, ali meni ono što sam pitala na početku, onda nije jasno. Ako postojite jame i nijame, dakle ono, 10 komada. I ako ti nisi savršen u svima, kako si uopće mogao onda doći na neki stupanj samospoznaje? Zato što samospoznaja ne ovisi o tim tehničkim stvarima, ali isto tako, ako ne slijediš tehničke stvari, samospoznaja ne mora doći. Razumiješ? Znači, ako misliš meni te tehničke stvari ne trebaju, onda si na nivou lažnog ega i samospoznaje neće doći. A ako misliš ja ću preko ovih tehničkih stvari doći do samospoznaje, isto tako nećeš doći do samospoznaje. Već se treba slijediti ove tehničke stvari koje ti pomažu lakše doći do samospoznaje i razvijaju u tebi karakterne osobine koje ti pomažu u tome. E sad, karakterne osobine su dio karme, razumiješ? I ti ćeš u ovom životu dobiti određenu karmu sa određenim tvojim preprekama, svaka karma je zapravo prepreka na duhovnom putu, i dobra i loša, i onda ti dolazi duhovni učitelj koji te onda uzdiže iznad karme, koji ti onda govori da ti nisi ovo tijelo, da ti nisi taj um, da ti nisi ta navika, koji te uči ponovno u ovom životu da ti nisi ništa od svega toga. Mi smo u prošlom životu došli do određenog vjerovanja i razumijevanja da nismo ovo tijelo, napustili smo tijelo, nije bilo dovoljno da bi otišli u duhovni svijet, i onda smo se rodili ponovno, dobili određenu karmu iz prošlog života nazad, da bi mogli dobiti određeni karakter, da bi mogli sa tim karakterom u određenoj dobi u našem životu biti privučeni sa nekim znanjem koje nam zvuči, to mi se tako zvuči logično, što će tvoje prijateljice najbolje zvučati totalno nelogično, i istu stvar čujete, nemoguće, kako ona je moja prijateljica, mi se kužimo, ja, ali ona nije u prošlom životu došla do nivoa samospoznaje koji njoj dopušta da sjedi ovdje 2 sata i sluša to zainteresirano i inspirirano. Ti imaš to, to znači da si u prošlom životu radila duhovni proces, došla do određenog nivoa i onda si pala, odnosno nisi ju uspjela. Ili si pala pa sad u ovom životu tek čekala do 30 i neko ili koje već da bi krenula u duhovni do 20 kad je. Ja sam krenuo sa 19, neki ljudi su krenuli sa 50, neki sa 70, to ovisi o prošlom životu. Znači pala sam, umrla sam ili sam... Ne. Ili sam nešto griješila. Zaboravila si da si duša. Djelovala si u zaboravu, to znači pad. Pad duše isključivo znači zaborav na Boga i na svoju izvornu poziciju i ponovno rođenje zbog toga. I čekaj, to je moguće sad, dakle ja on se tu razvijam i odjednom, šta se meni može? Ne odjednom, ti moraš razviti privlačnost prema materiji ponovno, da te materije povuče, da pomisliš, pa možda ipak u ovom svijetu ima sreće, e to je pad. Da jučer si znala da nema, a danas te je nešto povuklo, da si pomisla možda ipak ima, to je pad. Jedino to je pad, ništa drugo. Privlačnost prema materijalnom svijetu, iz prošlog života još nisi očistila sve svoje vezanosti za materijalni svijet i u ovom životu te one čekaju da odradiš. Od Boga to se udati lijepo i zaboraviti na duhovnost. Recimo u ovom životu tebi recimo odnos s muškarcima neće toliko biti važan. Nekoj drugoj ženi koja je u duhovnom životu će biti važna, to će biti njena prepreka, tebi će biti olakšanje. Zašto? Jer si ona u prošlih 200 života odradila tu vezanost. Ispatila se dobro i sve, ali se ne sjećaš te patnje i misliš, ja sam naprednija od tebe, ali vidiš, meni ne trebaju frajeri, a tebi trebaju. Ali zapravo ne možeš čak ni tako gledati, zato što je tebi trebalo 200 života da to prođeš, njoj će možda trebati 5. I nakon 5 života ona će biti na istom mjestu na kojoj ste bila prije 5 života, ali nakon 200 života. Znači, to su relativni pojmovi koji se ne mogu stvarno mjeriti, ali možeš znati otprilike kako funkcioniraju. Znači, mi dostignemo određeni duhovni napredak u skladu s našim željama. Naša želja se prema Bogu razvija u skladu s tim koliko nam je materijalni svijet već došao na nos. A materijalni svijet nam je došao na nos u skladu s tim koliko smo žestoko uživali u njemu. I isto, ne samo to, mi možemo u materijalnom svijetu uživati i da nam se on zgadi, ali da opet ne odemo od njega, nego da još dublje uđemo u njega. Recimo, pušači, alkoholičari, oni mrze to što piju i to što puše, ali ne mogu se osloboditi toga, razumiješ? Tako da nije nužno kad se nešto zgadi da ćeš se nužno odreći toga. Zapravo, napredak u materijalnom svijetu ovisi o milosti duhovnog učitelja. Da on dođe u materijalni svijet i da se pojavi negdje na cesti i da te pokuša uvaliti knjigu ili da dođe održi predavanje pa te neko dogura. Znači, što se tiče duhovnih duša u materijalnom svijetu, znači što se nas tiče, mi bi ovdje ostali zauvijek. Nama se materijalni svijet nikad neće zgaditi. Ali, kad dođe duhovni učitelj i da transcendentalno znanje i mi čujemo tako nešto, onda postoji šansa da se vratimo, onda počinjemo razumjeti. Tako da, zapravo s jedne strane ovisi o milosti duhovnog učitelja i zato mi slavimo duhovnog učitelja kao nešto bez čega naš duhovni život ne bi postojao, da on nije odlučio doći ovdje, ja bi, znaš, meni bi se zgadila jedna osoba... 10 sati. Da, koliko je sati? Koliko je sati? 10 sati. 10? Da, 10. A gledajte, to ste vi krivi, sad da vam kažem. Da, šta je to prema vječnosti? Zato smo... Čekaj, oprosti, samo to još jedno pitanje. Dakle, to je zasluženo nekom dobrom karmom da on se pojavio i da nam to... Ne. Baš sam upravo to rekao, ne možeš ni sa čim zaslužiti njegova milost. On se pojavio tu, zato zbog svoje želje da oslobađa duše u materijalnom svijetu i ti se našla na njegovom putu, to je to. I znači, može se desiti da se ja ne nađem nikomu? Pa ne funkcionira nužno na taj način. Kada duša zaželi da se oslobodi materijalnog svijeta, iako ne zna kako, možda ne znaš uopće za duhovnost, ali imaš ošće dosta mi više. Ovaj materijalni svijet nema smisla, znaš. Nešto mora biti u tebi, inače se Bog neće nametati, da. A ako je tebi ovdje dobro, možeš ovdje ostati za uvijek i on te nikad neće slati. I sad ja hoću, ali gdje da ga nađem? Koga da nađeš? Sve učitelja. Pa uopće nađe. Čekaj malo, što ti... Hoću nekog da me učitelja. Što ti sada radiš? Hoću učitelja. U ovom momentu, jer ti znaš što sada radiš, imaš odnos sa mnom učenika i učitelja. U isto vrijeme se pitaš gdje ćeš naći učitelja. Ne, na početku si rekao da ti nisi učitelj. Da. Ali sam isto tako rekao da imam poziciju učitelja dok god radim ovo što jesam. Ono što ja radim, nisam objasnio to, ja dovodim ljude do učitelja. Po tome sam most, učitelj most. Znači ja ću te biti učitelj dok te ne dovedem, dok ti ne budeš spremna slijediti pravog učitelja. Zato što ja sam ljudima učitelj, ali ljudi ne slijede mene. Razumiješ, nije da ono yes sir, Kristijana, nego ono ljudi će raditi neke stvari zato što ih ja uvjerim. Znači ja ih uvjerim sa mojim predavanjima i možda mojim primjerom i tako dalje. Ali ja ne očekujem da će ljudi mene slijediti, niti želim da mene slijede. Ja želim da one slijede onih kojih ja slijedim. Koje ja slijedim, a to su moji učitelji. I u konačnici, kada vidim da osoba pokazuje sve više i više interesa za duhovni život, ja ih povezujem sa mojim učiteljima i mentorima i onda to ide tako. To je taj prebačaj, ja sam bridge, to se zove bridge, most. Most, odlučujem. Dobro, vješte sada, lako noć, Hare Krishna.